U točki na tjedan krećemo s našom rubrikom u kojoj najvažnije događaje tjedna komentiramo s našim gostima. Danas sa mnom kolege iz Jutarnjeg lista i Nove TV, Jutarnji list, Goran Penić. Dobro jutro, Goran. Dobro jutro. Marko Biočina, Nova TV, kolega Biočina, dobro jutro. Dobro jutro. Prva tema, naravno, ovaj veliki jučerašnji oporbeni skup opozicije. Idemo vidjeti kako je to bilo jučer. Da je! Trg Svetog Marka nije bio dovoljno velik za sve koji su vladajućima htjeli poručiti da im je dosta. Jer dosta je! Dosta je tiranije, dosta je laži, dosta je korupcije, dosta je HDZ-a! Lideri 11 stranaka lijevog spektra isticali su da nije dovoljno samo izaći na ulice, nego i na izbore. Nemojte ići u Njemačku. Nemojte ići u Irsku. Otiđite na birališta. Jedini ko treba otići je Andrej Plenković i njegov HDZ. HDZ je donio eru korupcije, klijentelizma i kaos u hrvatsko društvo, kaže splitski gradonačelnik, koji je zato iznio, kako kaže, radikalan, ali nužan prijedlog. Predlažem da nakon izbora uvedemo zakon po kojem će se svaka stranka koja bude osuđena za korupciju i kriminal zabranit i ukinit. Koja stranka ima najviše šanse da bude osuđena za kriminal i korupciju i da je zabranimo i ukinemo? Povod prosvjeda bilo imenovanje Ivana Turudića za novog glavnog državnog odvjetnika, ali oporba smatra da je za situaciju u kojoj čovjek koji se druži sa sumnjivim ljudima i koji je blizak stranci može postati čelnik DORH-a, kriv Andrej Plenković. Ovaj Plenkušenko, ovaj gojenac, nam je oteo milijarde, oteo nam je pravosuđe i želi nam oteti Hrvatsku, ali nećemo mu dati jer je dosta, dosta HDZ-a zauvijek upakao s tom bandom lopovskom. Ne želi da se u ovoj državi više itko usudi propitivati, prijavljivati, boriti se. I zato vas pozivam da zajedno zažvižite što glasnije i što jače, da pokažete da još nismo nepokoreni. Dok se premijer hvali nikad boljim rezultatima u pogledu plaća, mirovina, kreditnog rejtinga, okupljena oporba tvrdi da je upravo on uništio zemlju. Aman baš nitko nije poharao ovu zemlju kao HDZ. A tko je to učinio najviše? Plenković ili AP? Nije dovoljno smijeniti HDZ. S HDZ-om treba smijeniti HDZ-ovske politike. Dosta je, vrijeme, dolje HDZ! HDZ je na društvenim mrežama objavio da je ljevica, koju nazivaju proturazvojnom i autoritarnom, odabrala Markov trg jer se on popuni iz 500 ljudi. Formulaciju o tisućama prosvjednika nazivaju apstraktnima. Broje koliko nas ima. A znate zašto li nas broje? Broje jer se boje. Jedni na govornici, drugi među građanima. Poruke su iste. Cijeli svijet se veseli kad se izabere novi državni odvjetnik, jer tada kriminalci drhte. Kad se izabrao naš državni, glavni državni odvjetnik, onda pošten svijet mora početi drhtati. Niko neće moći samo lagati da je tu bilo malo ljudi i da ljudi ne znaju za što posljedno. Znajte kako, jer im je dosta HDZ. Ujedinjenje ljevice u organizaciji prosvjeda i aktiviranju građana mogao bi biti tek početak, najavljuje šef SDP-a. Što je potpuno jasno, Hrvatska je zrela za promjene, a na nama je ogromna odgovornost svih nas da nešto napravimo po tom pitanju. Da li će to biti zajednički nastup? Ne mogu vam sad odmah odgovoriti, ali ono što vam sigurno mogu reći da će određenih razgovora biti. Dobra suradnja postojala je i do sad, kaže koordinatorica stranke Možemo, koja je i organizirala prosvjed. Oni razgovaraju s SDP-om o načinu realizacije postizborne koalicije. Nismo razgovarali o velikoj koaliciji, dakle to nije bilo niti na stolu. Dakle, nije se o tome razgovaralo u zadnjih 10 dana. Misli da je važno da za nadolazeće izbore mobiliziraju građane, a onda nakon izbora sastaviti programski i politički, a ne vladu koju bi povezivali interesi. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Gorane, je li opozicijski skup uspio? Pa skup je svakako uspio.
mislim, na iznenađenje mnogih, jer ono, ja znam kad sam radio priču o tome da su mi insajderi govorili ako se skupi 5000 ljudi bit će super. Meni se nekako čini da je jučer bilo puno više od 5000 ljudi. Ne usudim se prognozirati, ali ima jedna ekipa u Srbiji koja računalno to radi projekcije. Rekla je da je bilo oko 7000 ljudi, tako da možda bi mogao reći između 7 i 10000 ljudi da se okupilo. I ako uzmemo u obzir da je od toga ajde i 50% stranačkih koji su se organizirali, čini mi se nekako da je došlo puno ljudi sa strane. Vidio sam mlade ljude. Je li to biračko tijelo Možemo ili nekog drugog, uopće nije bitno, ali čini mi se da je oporba napokon pokazala da ima tu snagu okupiti ljude, da je i na toj temi Turudića uspjela ljude dovesti na cestu. I po meni, po svemu je taj prosvjed uspio. Može li se izvlačiti, Marko, iz uspjeha tog prosvjeda bilo kakav zaključak vezan za nadolazeće izbore? Pa, ja ću malo biti ono oponent, kako bi se onak, đavolji odvjetnik, često se to trudimo ovdje biti. Znači, rekao si oko 7-8, neki 10.000 mm-hmm. ljudi, 11 stranaka, 10.000 ljudi, je li to uspjeh? Pa ja mislim da postoji argument postoji rasprava koja je matematička, pa sad idemo u to prebrojavanje, a postoji drugo nešto što mi vidimo kontekstualno ili možda simbolički. Ako gledamo ovaj cijeli splet, a ja mislim da je on ide otprilike imenovanje Turudića, prosvjed, nakon toga i onda nakon toga reakcije HDZ-a jučer na prosvjed, kad gledamo to u cjelini vidimo, po meni to je jedna simbolička prekretnica. Zašto? Osnova dosadašnjeg političkog uspjeha i vladavine Andreja Plenkovića na čelu HDZ-a je bilo ono, to je jedan pojam koji su izmislili njemački politolozi, vezao se za Angelu Merkel, a oni su to nazvali asimetrična demobilizacija. Znači, Andrej Plenković nije bio toliko uspješan u tome da mobilizira svoje biračko tijelo koliko je bio uspješan u tome da demobilizira biračko tijelo oporbe. Oporbeno biračko tijelo, znači birači centra, pa čak i lijevog centra, zapravo u njemu nisu vidjeli ozbiljnu ugrozu svojih temeljnih interesa. Jel, to je ta ideja reformiranog HDZ-a. Ok, on je i dalje, ajmo reći, umjereno desno, ali u ovim osnovnim civilizacijskim stvarima on je centar i oni tu ne vide, i zbog toga ta njihova izlaznost, njihova mobilizacija nije bila snažna. Sada, nakon ovoga, očito je efekt Turudić imao taj učinak, zapravo se povlači ta paralela koja otprilike kaže Plenković jednako Turudića, onda ono što smo sve vidjeli iz ovih svih i poruka koje su kolege jutarnjim objavljivali i tako dalje, Turudić jednako Josipa Rimac, Zdravko Mamić i cijela ta jedna struktura ljudi koja je u konačnici, kako ja kažem, dijelom je Plenkovićev uspjeh bio to što se od njih obrani unutar HDZ-a, na neki način ih izbacio van. I sad, nije tu opasnost za Plenkovića toliko da neko kaže glas za Plenkovića je glas za Turudića, pa posredno glas za, ne znam, Zdravka Mamića, ali opasnost je, i šta se sada čini se polako u javnosti stvara, glas protiv Plenkovića je glas protiv Turudića i onda je to glas protiv Zdravka Mamića, protiv cijelog tog broja ljudi. I to, znači, je ono... misliš da ovo ima efekt mobiliziranja, ajmo reći, tog dijela biračkog tijela ili neodlučnih na lijevom centru? I na ovo okupljanje definitivno pokazuje da taj efekt postoji. Koliko je on jak, to ćemo tek vidjeti, u tome će ovisiti u konačnici u kampanji oporbe koliko će oni biti u stanju to artikulirati. No, rekao bi da je neki Rubikon pređen i da ono što je do sad bio politički forte Andreja Plenkovića neće više biti, i u konačnici iz njegovih reakcija na taj prosvjed jučer vidimo da je to bitno drugčija retorika. E, upravo sam to htjela pitati. Reakcija Andreja Plenkovića na jučerašnji prosvjed je doista ostrašćena. Na neki način on proziva sve one koji su bili tamo da su proruski igrači, znači ide u jednu neumjerenu hiperbolu prema onima koji su politički suparnici u najmanju ruku. On kaže da su svi koji su tamo bili zapravo aktivisti, i ponovo govori o onoj tezi o dvije Hrvatske. Njegova Hrvatska, se on kaže, rano ustaje, puno radi, uspješna je, a ova druga koja im govori da su kriminalci, lopovi, to je grintava Hrvatska. Kako ti komentiraš tu retoriku Andreja Plenkovića koja je jako zaoštrena, i evo, rekla sam uvodno
jako podsjeća na ono što je govorio Tomislav Karamarko, odnosno na te pozicije, oni su protiv hrvatskog jezika, oni zapravo nisu dovoljno dobri Hrvati. To treba promatrati od početka. To se dogodilo recimo sa imenovanjem Anušića potpredsjednikom vlade i ministrom, kad je Plenković tu polako počeo skretati u desno. Jel? Onda se nastavilo sa opraštanjem dugova ratnim zločincima. Pa se nastavilo sa pričom o uvođenju vojnog roka. Pa se sad nastavilo s pričom Turudića. Dakle, tu imamo dva motiva za imenovanje Turudića. Prvi motiv, što može biti, što mi ne možemo tvrditi, je da će Turudić doći tamo pospremiti neke stvari, možda neće pokrenuti neke istrage koje njima neće pasati, da će provoditi Lex AP tako što će ušutkati izvore novinarske. I naravno, tu je priča druga, politička. Turudić je rehabilitirao Stepinca, izručio je Perkovića udbaša Njemačkoj. Dakle, to je za ovo desno biračko tijelo, što smo vidjeli u ostalom i po reakciji tog biračkog tijela u njihovim medijima, kako su oni na to reagirali. A vidjeli smo u ostalom i po Domovinskom pokretu, koji je rekao mi jesmo za Turudića, ali smo oporba pa nećemo glasati, ali evo ipak jedan će biti suzdržan da pokažemo da mi stvarno jesmo. Dakle, to je ta politika u koju je zaokrenuo potpuno Plenković. Dakle, ona poruka s početka mijenjat ću HDZ, sad se pretvorila u to da je HDZ zapravo promijenio njega i da sve ide prema tome da mi gledamo jedan puno desniji HDZ nego što smo ga gledali i prije. Jel, tako hoće li, i ova hoće li retorika, Plenković od toga profitirati? Ova retorika sada, proruska oporba, niste bili za zakon o hrvatskom jeziku, to je to što se događa. Jel? Hoće li Plenković po vama od toga profitirati? Može li on vratiti dio tog razočaranog biračkog tijela, možda od Domovinskog pokreta, i što mu to u konačnici znači za sastavljanje neke buduće vlade? Pa to je, zanimljivo je to, jer da li on to može, ne znam. Mi do sad nismo vidjeli njega da zapravo cilja i obraća se tako direktno tom biračkom tijelu. Koliko će on biti u tome vjerodostojan, to tek, uvjerljiv, to tek moramo vidjeti. S druge strane, ako s time ulazi u prostor Domovinskog pokreta, s druge strane, naravno, smanjuje se i taj budući potencijalni koalicijski potencijal. Dakle, logika je ranije bila dosta jasna. Jel? Plenković zahvati, HDZ zahvati svoj dio centra, plus ono što uvijek ima, jel? To taj dio discipliniranog nekakvog biračkog svog tijela, onda tamo nešto na desnici postoji, ukoliko potreba je za koalicijski potencijal. Sad bi se to negdje moglo promijeniti i naravno, ovisit će to. Ja mislim da je to, opet kažem, fundamentalna promjena onoga što je on do sad bio, jel? I kako će to proći, to je nekakav ozbiljan rizik. A opet, s druge strane, naravno, sve će ovisiti o tome koliko oporba sa druge strane uspije artikulirati prema biračima upravo to da ovaj čovjek nije ono za što se on ove godine sve izdavao i zapravo ono što ste vi možda i mislili da je. Sad dolazimo do tog ključnog pitanja. Vjerojatno jedan veliki dio ovih birača koji po anketama su neodlučni, a stvarno ih je puno, razmišlja na način da nisu sretni baš sa Plenkovićem, jel inače bi dali glas vladajućoj politici, ali ne nalazi tu taj artikulirani odgovor, kako ti kažeš, u opoziciji. Ima li opozicija po tebi dovoljno, ne znam, što je zapravo, na koji način bi oni mogli artikulirati uopće interese tih nezadovoljnih? Dakle, mi vidimo da se oni razlikuju u onoj ključnoj, recimo ključne stranke oporbe se razlikuju u ključnoj stvari, a to je razmišljanje o tome na koji način zapravo izvući više birača na biralište. Oni bi definitivno sad ovaj prosvjed trebali iskoristiti. Mi bi zapravo, ja ne znam što ti je Grbin rekao u intervju, ali mi bi recimo već sutra... Da, objavili smo jedan dio gdje on ponavlja poziv zapravo i možemo i svim drugim tim strankama koji su bili u organizaciji da zajednički izađu na izbore. Mi bi već sutra trebali čuti od njih, ok, održali ste prosvjed, bio je, neki kažu, relativno uspješan, neki uspješan, neki kažu, ok, nisu skupili toliko previše ljudi. Međutim, mi bi već sutra trebali imati što nakon toga. Ok, prosvjed ste napravili, poslali ste ključne poruke,
svi ljudi u ovoj zemlji znaju da nije baš normalno da na mjestu glavnog državnog odvjetnika imamo takvog čovjeka koji se druži s ljudima pod istragom, koji s njima priča o istragama koje se tiču njih, koji se vozi okolo po noći sa već osumnjičenicima. Dakle, ok, čuli smo vas i mi smo koji isto za to. Koji laže o tome, to je sad ovaj tjedan neosporno potvrđeno sa ovom pričom koju objavio RTL. Koji, naravno, se zalaže za ono radikalan zakon koji guši medijske slobode, koji straši naše izvore, koji sutra ti može policija doći na vrata novinarima i pitat ga daj mi svoj, ne znam, računalo i napraviti izlist poziva. Dakle, sve smo to čuli. Ok, šta nam vi nudite? Dakle, nećemo Turudića, nećemo ovo što se događa pod vladavinom HDZ-a, ali šta nam vi nudite? Kakve su vaše politike i zašto bi mi mogli glasati za vas? Evo, to je ono što se nekako sad očekuje od toga. I to bi trebali već idući tjedan imati čut od njih. Očito je da će opet biti ključna priča koju Peđa Grbin sa intervjuom koju uskoro objavljujemo u cijelosti otvara, je pitanje toga bili zajednički izlazak na izbore cijele te, ajmo reći, lijeve ili lijevo centra opozicije imao više ujedinjujući efekt, odnosno efekt motiviranja birača ili je bolje da idu odvojeno. Marko, što misliš? Matematički gledano, toliko o našem izbornom sustavu znamo sigurno da postoji bonus na zajednički nastup. To je ono što znamo. Dontova metoda. Ja. Tako je. Ne? I on naprosto okrupnjavanje nagrađuje. To je matematička činjenica. To nije nešto za raspravu. Ova ideja koju ima Možemo, a to je mi ako smo odvojeni ćemo motivirati neke nove birače koje nećemo moći motivirati ako smo zajedno sa vama jer ste vi stari. To je neka teza, ali ona je, ja bih rekao, poprilično nedokazana i nju bi tek trebalo potvrditi na izborima. Zapravo imamo već nekoliko mjeseci kako je Možemo donio takvu odluku. Ne vidimo da im je neki veliki uspjeh donio to u trendovima, u anketama. Niti vidimo njihova istraživanja koja su pokazala da ovaj, ta sinergija ne bi im donijela. Pa, meni se čini da je tu jedna, da je tu slično koji s ovim prosvjedom. Jel? To što je Goran rekao, ta ideja, i oni su sami bili nesigurni kako će to na kraju završiti. Bilo je tu jako puno dvojbi da li da trebamo ići u to, jer to je zapravo bio neki rizik. Prosvjed sigurno nije mi spitamo je li on uspio. On sigurno nije neuspio. Znači, on možda uspio više, manje, to je stvar tumačenja. Ali bilo je strahova da to bude fijasko. Ja mislim da je ista stvar s ovim, da postoje tamo neki koji razmišljaju, ako se mi svi udružimo i ako izgubimo, onda je to, ajmo reći, to je veliki rizik kojim stavljamo puno toga na kocku, ovako ako mi idemo odvojeno po tim, pa ako ne uspijemo, ipak imamo nekakav izlazni to. Ja mislim da to je, ako neko to doista tako razmišlja, krivo razmišlja, na taj način se ne može osvojiti vlast. Ne? Bez da se da, čini mi se da je nekakva elementarna znanje iz politologije i izbornom sustavu govori da 25:25, ako bi se ujedinile dvije liste, nije isto što i 25:15+10. To doista na prvoj godini politologije naučiš, ali svako naravno ima pravo i na svoju procjenu. Možemo imati pravo na svoju procjenu da će ovako možda sami profitirati bolje i doći sa više glasova. Kad god su došli na vlast, došli su na vlast u vrlo širokim koalicijama. Ako mogu reći, dakle, očito i tu postoji problem među njima, jer vlada neko nepovjerenje među njima samima i to je zapravo problem onda i za birače, jer onda biračima šalješ poruku ok, ne vjerujemo si jedni međusobno, kako ćete nam vi vjerovati? Znamo da u toj oporbi postoje stranke koje su se rascijepile od SDP-a, koje prozivaju često da bi mogli biti nekakvi budući žetončići HDZ-ove vladi. Ne vjeruju si međusobno. Možemo također, očito ne vjeruje SDP-u i njihovim svim zastupnicima koji bi se eventualno birali na tim izborima. Dakle, imamo situaciju da postoji jasno nezadovoljstvo, artikulirano je dobrim dijelom jučerašnjim prosvjedom, međutim sad pitanje operacionalizacije. Još jedno pitanje za kraj ovog dijela naše rasprave, imamo još dvije teme. Mislite li da su možda i ovi prosvjedi, a možda i najavljeni prosvjedi prosvjetara dalje liječnika, odgodili izbore za jesen?
Pa nisam baš siguran. Meni se i dalje čini kao da sve ide u tom smjeru da to bude u petom mjesecu. Pa i jedna od tema koju ćemo možda razgovarati su i ovi trezorci, pa su nekako tempirani na 3 mjeseca. Jel? Nekako mi se sve čini da se i dalje sve tempira za taj peti mjesec, ali nekako mislim da će odluku o tome premijer donositi na temelju anketa koje će sad biti nakon ovog razdoblja i prosvjeda i Turudića i svega. Idemo na kratku stanku i vraćamo se potom u TNT nastaviti razgovarati o drugim važnim temama. Policija je ovog tjedna upala u Ministarstvo kulture. Iz Ureda Europskog javnog tužitelja potvrdili su da se provode hitne pretrage i istražne radnje u sklopu istrage koja se provodi zbog sumnje u počinjenje subvencijske prijevare i korupcije na Geodetskom fakultetu. I dok premijer i dalje problematizira pitanje nadležnosti, je li u slučaju Geodetskog nadležan IPPO ili DORH, ministrica Obuljen Koržinek i ponovno uvjerava javnost da podaci da se radi o preplaćenim iznosima jednostavno nisu točni. Zašto se onda provodi istraga? Odgovora na to pitanje i dalje nema. Europski tužitelji sumnjaju da je u 3D snimanju zgrada nakon potresa bilo nezakonitih postupanja. Mediji su proteklih mjeseci izvještavali da je posao koji je povjeren Geodetskom fakultetu preplaćen. Službe Ministarstva kulture, kontrolne službe koje nadziru trošenje novaca, provjerile su više puta i podaci koji su iznošeni javno da se radi o preplaćenim iznosima jednostavno nisu točni. U ministarstvu su prikupljali raznu dokumentaciju, a policija je od jutra bila i u pretresu stanova i poslovnih prostora bliskih suradnika ministrice. A ona opet ponavlja da to što je u priču uključen Ured Europskog javnog tužitelja ne znači da se radi o sumnji u zloupotrebu europskog novca. U jednom trenutku planirali smo povući ta sredstva. Ta sredstva nisu povučena, nikad nije proveden zahtjev za nadoknadom sredstava, dakle nije nešto plaćeno pa vraćeno, nikad nisu angažirana europska sredstva. U isto uvjerava i premijer, radi se isključivo o sredstvima iz državnog proračuna. Naglašava da je baš on najzainteresiraniji da se otkrije je li bilo nepravilnosti u trošenju tog novca, a osvrnuo se i na pitanje sukoba nadležnosti. Ukoliko državno odvjetništvo ili USKOK smatraju da su za 3D snimanje korištena nacionalna sredstva i da je tu nešto nezakonito, ako oni pokrenu neke svoje radnje, izvidne radnje ili bilo što, onda dolazi do trenutka pozitivnog sukoba nadležnosti. Dakle, želi se time baviti i USKOK i DORH i želi se time baviti i EPO. Normalno da neko to mora odlučiti. Onda je to glavna državna odvjetnica. Taj zadatak da kako može dočekati i novog glavnog državnog odvjetnika Turudića. Istog onog koji je u programu N1 televizije rekao da misli da Hrvatskoj Ured Europskog javnog tužitelja možda baš i nije trebao. A za ovo ne znam što ste me pitali, ne mogu optužiti ministricu za laž. A ti istražitelji tamo su s nekim razlogom, ne? To je ovo što bi Turudić ukinuo. I Plenković, u stvari, to bi Plenković ukinuo, a Turudić je njegov papagaj. Oporba smatra da ministrica u najmanju ruku ima odgovornost kao osoba koja je na čelu sustava koji je trenutačno pod izvidima. Očito se steže obruč oko ministrice Obuljen, dakle ovi radovi se nisu mogli izvršavati bez da je netko dao potpis za to, a znamo kako sustav funkcionira. Ministrica je u najmanju ruku morala o svemu tome biti obaviještena. Mislim da bi trebala pokazati barem malo osobnog obraza i dostojanstva, ali ispasiti obraz premijeru i ove vlade i dati sama ostavku. Jer ovo je unazad nekoliko tjedina njezino 4., 5., 7. tumačenje ove situacije i kao premijer sa sigurnosnom provjerom tako se samo sve više i više zapetljava u ono što govori. Ne možemo se složiti s time. No Obuljen Koržinek ponavlja da je sve bilo napravljeno u skladu sa zakonom i da je njoj u interesu da se to i dokaže. Danas čujemo od ministrice Obuljen prvi puta da ako je nešto bilo sporno i ako je netko prekršio zakon, da treba biti kažnjen. Do sada to od ministrice Obuljen nismo čuli.
Portal Telegram koji je prišao sumnjivom 3D snimanju zgrada i otkrio tvrdi da su radovi na zgradama Hrvatskog muzeja arhitekture i Zagrebačkog glavnog kolodvora snimane dva put, što znači i plaćene dva put. Što sve Ured Europskog javnog tužitelja istražuje još se ne zna, ali službeno su potvrdili da se najnoviji izvidi tiču nekoliko hrvatskih državljana za koje sumnjaju da su zloupotrijebili svoj položaj i tako oštetili proračun Europske unije. Jelena Bokun, N1 Zagreb. Po tebi, Marko, je li ovo jedan od ključnih razloga zašto je Ivan Turudić odabir HDZ-a? Dakle, činjenica da osporava, odnosno da je njegov sentiment, da tako kažemo, prema IPPO-u vrlo negativan. Pa to je, ajmo reći, nekakva indicija ili nešto čemu se u javnosti jako puno raspravlja, pogotovo to je taj zadnji slučaj. Znamo da je tu već premijer osobno iznosio ta svoja razmišljenja da uopće se ne bi trebao IPPO baviti time nego domaći tužitelji. I onda se desi da Turudić u prvom intervju nakon što je imenovan de facto kaže o, što se mene tiče, to nije uopće trebalo ga ni osnovati to tijelo, bilo bi nam bolje bez toga. Mislim, iskreno meni to je sve dosta nevjerojatno. Nevjerojatno da on uopće ide davati takve izjave, nevjerojatno da mi imamo tu raspravu. Ta rasprava iz perspektive poreznog obveznika, ja bih evo tako rekao, je potpuno bespredmetna. Ja se čudim, iskreno, da mi imamo, da mislim da bi premijeru Plenkoviću u svakom slučaju trebalo biti u interesu da se utvrdi da li je netko u njegovoj zapovjednoj liniji ispod njega napravio nekakvu pronevjeru sa sredstvima. Jesu li ta sredstva nacionalna ili su ona europska, fundamentalno ne igra nikakvu ulogu i iz perspektive, opet kažem, poreznog obveznika potpuno je sve jedno i potpuno je sve jedno tko je prikupio dokaze, da li ih je prikupio EPPO ili ih je prikupio DORH. Ali mi se na koncu vraćamo uvijek na onaj slučaj, ja mislim da je u slučaju Žalac. Ministrice Žalac, tako je, gdje je u tumačenju istih dokaza DORH imao jedno stajalište, a IPPO drugo. I onda zapravo svi tu situaciju preslikavaju na ovu, da li bi se sad to ponovilo. Opet kažem, potpuno je irelevantno ko istražuje, poanta je da li je nešto doista dva puta plaćeno isto ili nije. To je ono što zapravo nas sve zanima. Istine radi, ja ću reći da je i Nina Obuljen Koržinek i Andrej Plenković ponavljaju kako njima jest u interesu da se sve istraži. Međutim, doista je činjenica da to se... To sad govore. Da. Da, je, nisu, da im je, nisu govorili da to mi je tako interesu, ranije. Da, i Obuljen Koržinek, da. Obuljen Koržinek, evo, prvi put kaže ako je neko zloporabio nešto, neka taj odgovara. Međutim, činjenica da se jako upiru u to da dokažu da ti novci s kojima je plaćeno 3D snimanje nisu evropski novci, da tu postoji, Andrej Plenković u dva navrata ovaj tjedan govori o sukobu nadležnosti koje onda razrješava glavni državni odvjetnik. Da. Čini li se tebi da je to povezano? Pa, iako nije povezano, čini se da je zapravo, jer sve je vodilo k tome. Jel, i ta Turudićeva zadnja izjava i cijeli plan njegovog instaliranja na čelu DORH-a. Dakle, ministrica Koržinek cijelo vrijeme zapravo demantira neke stvari, demantirala je uopće da se to dogodilo, pa je to bio fake news, pa je to bio napad na naše kolege sa Telegrama. Pa onda sad demantira da tu išta preplaćeno, a onda kad čitamo medijske izvještaje kolega koji su upućeni u to, koji imaju svoje dobre izvore, vidimo da je ekipa djelovala tako da su od odrađenog posla isplaćivali novac na određenu firmu, čak se sumnja za neke od tih firma da su bile u vlasništvu ili su u vlasništvu dekana i profesora i da su onda od tog novca sebi stavljali u džep ili si gradili, uređivali nekretnine i kupovali ne znam što. Dakle, ako imamo tu logiku da su od neke svote novca uzimali sebi, onda znači da je taj posao bio preplaćen. Jel? Nema drugog objašnjenja za to. Jel? Nije otišao da, posao da. Koji je trebao. Gorane, je li važno istražuje li DORH ili IPPO? Mislim, svima je jasno da novci su u svakom slučaju naši.
bili oni iz hrvatskog proračuna ili iz europskog proračuna, mi smo i europski i hrvatski porezni obveznici. Pa, zašto je važno istražuje li DORH ili IPPO? Apsolutno nije važno, jer ovo baš što ti kažeš, taj novac je ili nacionalni iz našeg proračuna ili iz zajedničkog europskog proračuna u koji mi uplaćujemo svoj novac. Tako da to je zapravo samo jedan spin gdje HDZ eventualno se i može argumentirano s time boriti na način da kaže ok, nisu EU sredstva, a međutim riječ je o EU projektima i zato Ured Europskog javnog tužitelja to istražuje. Ali svakako nije bitno odakle dolazi taj novac, bitno da se sumnja da se dogodila malverzacija, krađa novca i sve povezano sa obnovom nakon potresa, što je zapravo još i skandaloznije jer su, da, ako se tako pokaže, ljudi iskoristili tragediju i groznu situaciju da sebi natrpaju džepove. Ne postoji nikakav racionalni razlog zašto bi neko inzistirao na tome da takvu jednu istragu od IPPO-a preuzme DORH. Mi znamo da DORH je ovako i onako kontinuirano u svakom svom godišnjem izvješću se žali na to da ima nedovoljne uvjete, resurse, stručne i sve druge. Dakle, zašto bi ti u tom kontekstu došao i tražio da se još jedna vrlo kompleksna istraga koja uzima puno resursa prebaci tebi, jel, na odgovornost, osim ako ili sumnjaš u objektivnost IPPO-a, što je onda nekakav ipak ozbiljan politički issue, ili s druge strane ako želiš baš iz nekog specifičnog razloga da baš DORH usprkos svojim kadrovskim ograničenjima to radi, ja ne znam zašto. Ne usprkos, možda upravo zbog... Ja samo postavljam pitanje. Jasno. Naša sljedeća tema o kojoj ćemo razgovarati je pitanje štrajkova i prosvjeda koji su najavljeni. Predstavnici sindikata zaposlenih u državnim i javnim službama imali su rok do 8. veljače za poslati svoje reakcije o vladinom prijedlogu uredbi o koeficijentima. Te reakcije nisu baš sjajne za vladu. Pogledajmo prilog. Nekoliko tisuća učitelja, profesora i znanstvenika prije tjedan dana učionice su zamijenili Markovim trgom. Vladi su poručili da od svojih zahtjeva ne odustaju. Sindikat Preporod i Sindikat znanosti i visokog obrazovanja najavljuju nove akcije, online peticiju za izmjenu uredbe o koeficijentima. U kojoj ćemo objasniti koji su zahtjevi i šta tražimo za sustav osnovnih i srednjih škola te sustav znanosti i visokog obrazovanja. Uz to odmah najavljujem da će ova dva sindikata, s obzirom da još uvijek nismo za stolom, s obzirom da još uvijek nismo tamo gdje nam je mjesto, od početka idućeg tjedna svaki dan biti pred našim resornim ministarstvom. Ministru Fuchsu će biti pod prozorom sve dok ih ne pozove na sastanak i dok se njihovi zahtjevi o koeficijentima ne ispune. Mi šaljemo prema vlasti jednu vrlo važnu poruku, a to je da iza ove priče ne stoje Matija, ne stoji Željko, ne stoje možda još neka imena, nego da tu stoje zapravo tisuće, a ja ću sad prvi puta reći deseci tisuća, onih koji zapravo misle ono što Matija i Željko ovih dana govore. Očekuju podršku i od dva preostala obrazovna sindikata. Iako nezadovoljni vladinim prijedlozima, i sindikata zaposlenih u srednjim školama smatraju da se problemi trebaju rješavati konkretnim prijedlozima u radnim skupinama. Nije mi jasno zašto izvikivati koeficijent na ulici, a ne napisati ga u očitovanju. Sindikalna akcija, online peticija. To nije akcija. Da budemo realni, to je aktivizam. Ako oni smatraju da na taj način mogu popraviti stvari u obrazovanju, evo, neka im je sa srećom. Ja im stvarno dajem punu podršku, načelnu podršku za načelnu peticiju. Podršku sindikatu Preporod te znanosti i visokog obrazovanja dale su tri nastavničke grupe. Jer ako vi vidite da je raspon koeficijenata od 0 do 8, a da smo mi unutar broja 1, onda je valjda svima jasno gdje smo mi i na kojem se mi mjestu nalazimo. Ako nismo jedinstveni, onda smo slabi. Ako smo jedinstveni, onda smo najjača i najsnažnija vojska u ovoj državi. Obrazovanje napose osnovnoškolsko i srednjoškolsko je već godinama, da ne kažem desetljećima, neželjeno dijete, kao često i sustav zdravstva,
funkcionira uglavnom zbog entuzijazma i predanosti onih koji u njemu rade. Hrvatski liječnički sindikat već je najavio da su spremni na štrajk, a da do toga neće doći i da će sjesti za stol s ministrom Berošem, nadaju se i sindikata zdravstva i socijalne skrbi. Ukoliko se ništa ne prihvati od onoga što smo predlagali u vladi, sigurno da će naši ljudi reagirati na isti način. Kada će biti poznato ali vlada prihvatila njihove prijedloge u uredbi o koeficijentima? Ministar rada nakon jučerašnje sjednice vlade kaže uskoro. Nismo nikome rekli ne, ali što će biti konačna ponuda vlade, ja vjerujem da će cjelokupna javnost moći čuti vrlo brzo, a onda samim time, dakle, upoznat ćemo i naše socijalne partnere, reprezentativne sindikate. A nezadovoljni su i pravosudni policajci, djelatnici hitne pomoći, socijalni radnici. Nadaju se da će biti zadovoljni i do 1. ožujka, kada bi na snagu trebale stupiti vladine uredbe o koeficijentima. Nataša Vidaković, N1, Zagreb. Goran, je li veći problem za Andreja Plenkovića ovaj skup koji je bio prije dva tjedna prosvjetara ili ovaj, odnosno prije tjedan dana ili ovaj jučerašnji? Pa ne bih uopće rekao da mu je problem ovaj skup prosvjetara. Dakle, vidimo da su u prosvjedu sudjelovala dva obrazovna sindikata, odnosno jedan sindikat iz školstva i jedan iz znanosti, a da ova dva najveća sindikata, dakle srednje škole i osnovne škole, nisu uopće sudjelovali u tom prosvjedu. I tu vidim zapravo nekakvu zamku da to ne bi bila neka prijetnja, jel, kao što su nekad bile te prijetnje prosvjedima. Kad bi cijela prosvjeta se digla. I mislim da je zapravo tema nije senzibilizirala javnost, jer ljudi ipak vide da su im plaće rasle sve ove godine i da im sad rastu u nekom dvoznamenkastom postotku. Evo, to je neko moje mišljenje. Liječnici također najavljuju štrajk. Marko, misliš li ti da je Andreju Plenkoviću ova priča sa koeficijentima i sa rastom plaća koji će se dogoditi definitivno plus za izbore ili minus, s obzirom da vidimo da istovremeno, iako plaća raste, ima jako puno nezadovoljnih. Da, mislim, to je zanimljivo, jer čini se kako se tu dogodila jedna greška u koracima ili u promišljenju. Načelno, kako smo mi to svi vidjeli da je zamišljeno, je bilo ok, idemo riješiti tu situaciju sa plaćama u javnim službama, što svi pozdravljaju, to je trebalo napraviti, u konačnici to je u MPO-u, to je ta neka platforma. Mi ćemo to napraviti, dobit ćemo novce i onda vjerojatno negdje pred izbore ćemo kroz to svima omogućiti neku povišicu, što sasvim lijepo ide, to je ono win-win situacija. Da, lijepo je staviti na plakat, svima smo digli plaće i uz to smo napokon uveli reda nakon 20 godina. Znači, to je super zamišljeno i tako izvedeno, ali šta se dogodilo? Ja bih rekao jedno možda nepoznavanje, nerazumijevanje ljudske psihe. Mi smo ranije imali sustav koji je bio potpuno netransparentan. Znači, ti zapravo nisi mogao izračunati tuđu plaću, niti sa neki način usporediti. Oni su htjeli dovesti usporedivi sustav koji je dobar. Napravili su sad usporedivi sustav i šta se dogodilo na ovom prvoj objavi koeficijenata, se dogodilo da sad svi vide, mogu usporediti svoju plaću sa plaćama u drugim sustavima. I sad je krenulo, pa zašto mi kao vozači hitne pomoći imamo manje od ovih koji su ne znam tu, zašto mi koji smo predajemo ovdje imamo manje od ovoga koji ima tamo. Ono što se ranije nije događalo, nije bilo toliko transparentno. I mi vidimo sad, zapravo svi ti prigovori idu u tom smjeru, ljudi se uspoređuju iz različitih sustava. I Plenković je nekoliko puta čak o tome govorio, onako ko malo je čak i ljud, šta sad to znači, zašto se uspoređujete sa drugima, to je nekako, ali to je naprosto, taj, ajmo reći, dio ljudske psihe i to je ono što sad se pojavilo kao jedna varijabla na koju nije računao. Znači, nije ideja možda koliko sam ja zadovoljan sa svojom plaćom, nego sam postao nezadovoljan jer sam vidio da neko drugi ima veću, a ja smatram da ju ne zaslužuje. Ima tu još jedan element koji je i ljudska psihologija i vrlo jasna sindikalna logika. Ako mi otvaraš pitanje plaća par mjeseci do izbora, ti nisi u poziciji da mi kažeš ne. I tu zahtjevi idu prema maksimumu. Ako sad ne stisnemo, kad ćemo? Nakon izbora sigurno ne. I tu je sad se otvorio jedan, ja bih rekao, front di nisu ga očekivali. Da. Misliš, Gorane, da će na kraju to vlada uspjeti zatvoriti taj, kako bih rekla, stup nezadovoljstva koji očito postoji prije izbora? Ja mislim da će popeglati ove neke stvari, da ne znam, tajnica u srednjoj školi ima manju plaću
plaću od neke tajnice u državnoj upravi. Mislim da će malo iznivelirati te koeficijente. Kažem, dakle, čini mi se ovo što je Marko govorio, da se uspoređuju plaće i to je posebno vidljivo kod državne službe i javnih službi. Dakle, državnoj službi je stvarno plaća zaostajala godinama i ono, na javne natječaje se više niko nije htio javljati, posebno recimo za informatičare. I sad njima je stvarno, recimo informatičarima u državnoj službi preko 60% taj koeficijent je rastao i sad su ovi u javnoj službi rekli zašto njima raste 60%, a nama 15%. Međutim, ne gledamo šta se događalo proteklih svih godina. I zato mislim da tu ne bi trebalo biti nekog većeg otpora, posebno što su, čini mi se, državne službe zadovoljne. Njima će se to još popeglat malo, zapisničarke će na sudovima dobiti nešto veći koeficijent i mislim da će i nema te sinergije državne i javne službe da mi možemo sad očekivati neke tu velike pobune. A i u javnoj službi vidimo da nisu složni. Dobro, liječnici najavljuju štrajk. To je, kako bi rekla, Andrej Plenković prošle godine riješio tim dogovorom jedan na jedan, nakon čega se opet otvorila Pandorina kutija koja je dovela do veće potrošnje na te plaće. U konačnici mi ćemo platiti te veće plaće, ne kažem da ljudi ne trebaju zaraditi veće plaće, ali na početku je planirano 800 milijuna, ako se ne varam, mi smo sad već na milijardu i pol preko toga. Preko milijarde, da. Ne znam, vidjet ćemo šta će biti sa liječnicima, najavljuju se štrajkovi, ne znam kako bi to trebalo izgledati, nisam sad u zadnje vrijeme ni vidio neke njihove najave, vjerojatno se događa nešto u pozadini. Da, bili su, napravili su anketu, da, očito je to metoda pritiska pred konačnim zaključivanjem. Da, i vjerujem da se tu isto može nešto dogovoriti sa ministrom zdravstva. Još jednu temu koju bih htjela da kratko prokomentiram, ovaj tjedan vlada je izašla i sa novom emisijom Trezoraca. Marko, predizborna stvar ili država ima logiku u ovakvom postupanju? Pa možda opet ono win-win, jel? Činjenica je da su to napravili, da su to pokrenuli još prošle godine i da su najavili da će to ići ove godine i radili se očito na strukturirano na tome i na toj novoj platformi preko koje se to radi. To je generalno, ja bih rekao, pozitivna stvar i nešto što uistinu se može pozitivno ocijeniti kao nešto što je vlada napravila. Novac, kamata na taj način ostaje u Hrvatskoj, s druge strane građani dobiju bitno veću kamatu nego što dobijaju bankama i na neki način to djeluje u smislu te translacije monetarne politike, znači hlađenju inflacije. Znači to je neka dobra ideja. Rasprava možda je oko tih prinosa, vidimo generalno na tržištu smatraju da su ti prinosi možda zrnicu veći nego što bi se očekivalo, jel, pogotovo ovaj za jednogodišnji trezorac, oni su očekivali negdje između 3,5 i 3,6, 3,65 je, pa to je ta neka varijanta. Ovaj tromjesečni, jel, vuče malo na tu predizbornu ideju, u 3 mjeseca će se tamo odraditi, ali ne zaboravimo da je već sad zapravo Primorac najavio da će i novi krug obveznica ići u 3. mjesecu, pa i to isto možda će biti tempirano, vidjet ćemo kakav će tu biti prinos. Ja bih rekao da to možda spada u neku formu također nečega što se malo služi vlada da si malo poboljša taj svoj rejting među određenim skupinama građana, ali rekao bih da je to legitiman, ja, ajmo reći, način, jel, to je nešto. To je politika. Tako je, nešto što spada u neku razinu legitimnog, jel, predizbornog djelovanja, ne u nešto što bi možda okarakterizirali da je to sad evo nekakvo ono predizborno djeljenje, darovanje i to. Ovo je neki, ajmo reći, pametni model. Pametni model pogodovanja. Gorane, kome su namijenjene te obveznice? Misliš li da neka velika skupina ljudi se može na nju utjecati tim potezom? Pa oni su to zamislili da bude namijenjeno svima ko može u tome sudjelovati, ali čini mi se baš da u Hrvatskoj previše ljudi neće moći u tome sudjelovati, odnosno neće imati neke koristi od toga, tako da vjerojatno će oni koji imaju veliki iznos gotovine moći nešto i profitirati od toga, a ovi svi drugi mogu sudjelovati, ali sa onda puno manjim zaradama. Možda detektiraju banke ili porezna uprava među tima koji imaju veliku
količinu gotovine da. Nekog novog Daneta Škugora, umirovljenika sa parama od kojih ne znamo gdje od kuda. Nadamo se da će raditi svoj posao. Da. U svakom slučaju bi trebalo kontrolirati i taj, jer ovakva prilika da se jako brzo zaradi na ovim obveznicama sasvim sigurno će izvući jedan dio kapitala koji nije bio baš prijavljen i na svjetlo dana. Ljudi, hvala vam što ste bili gosti Točke na tjedan, što ste svoje nedjeljno jutro izdvojili za nas i za publiku N1. Mi ćemo na kratku stanku pa se vraćamo u TNT. Europa bira, ali bira i Amerika. Tjedan su obilježile reakcije na izjave izglednog republikanskog kandidata za predsjednika Donalda Trumpa o tome kako bi poticao Rusiju da napadne članice NATO-a ako one ne bi izdvajale potrebnih 2% za obranu. Što to znači za potencijalne opasnosti i evropsku sigurnost, odgovarali su i čelnici zemalja Europske unije i evropski dužnosnici te zastupnici u parlamentu. Frankly, I think this is exactly what Putin loves to hear. Iskreno, mislim da je to upravo ono što Putin voli čuti. Naša snaga je u našem zajedništvu, a ako nismo ujedinjeni, onda smo slabiji. Znamo da je to ono čemu se Putin nada i stoga moramo ostati ujedinjeni, održati naše obrambene sposobnosti te ih učiniti i snažnijima. Mi se već dugo zauzimamo za veća izdvajanja za obranu, da to učine sve članice NATO-a i da se potakne obrambena industrija kako bismo zajedno bili jači. Stoga mislim da je to samo poziv svima da čine više i da je ono što predsjednički kandidat u Americi govori s ciljem da probudi saveznike koji ne čine dovoljno kako bismo svi činili više i bili jači zajedno. Gdje trebamo učiniti više? Pojedinačna izdvajanja država članica za obranu šalju jasnu poruku. Neovisno o tome tko će biti na čelu iduće američke administracije nakon ove 2024. godine i velikih demokratskih procesa. Važno je da budemo dovoljno snažni kako bismo obranili jedni druge, te da svaku poruku ovakve vrste trebamo prepoznati kao opasnost, ali i pojačati odlučnost da učinimo više u slučaju da budemo morali biti sami. Ja vjerujem da će zdrav razum i administracija apsolutno u bilo kom slučaju preuzeti dalji proces odlučivanja i to smo vidjeli i u prošlosti. Znači, nije se tu nikada mijenjala ni politika prema samokomunikacijska jeste. Prema svojim transatlantskim partnerima uvijek je traženo bilo da se izdvoji 2%, ali NATO bi izgubio apsolutno svoju svrhu postojanja ukoliko bi se desilo da desi se napad, a da se ne pomogne zemlji članici NATO-a. Znači, to je rječnik koji je znači predizborni rječnik. Ja još jednom ponavljam, i Biden i Trump u ovom trenutku će popularizirati apsolutno svoj izričaj. Vidimo da je i Biden otvorio i svoj TikTok profil. Ide se na one najniže osjećaje i normalno kao u populističkim na populizam se odgovara populizmom i sve te izjave. Ja vjerujem da u biti ne bi trebalo skrenuti Evropsku uniju sa puta, da mi moramo nastaviti graditi našu stratešku suverenost, stratešku autonomiju. S tim ciljem smo i donijeli strateški kompas. Mi moramo znati da osim NATO-a, Evropska unija se mora oslanjati samo na sebe i sve ove izjave i prije u stvari situacije. Mi smo suočeni bili sa napadima i u Kongresu sa svih strana da ne dajemo dovoljno, znači da moramo više novca dati, više uložiti, jer komunikacijski se još uvijek nije doprlo niti do Washingtona na koliko Evropska unija ne samo pojedinačno koliko izdvaja za Ukrajinu, nego i zajednički. Znači, nije apsolutno dovoljno iskomunicirano. Mi smo jutros na pododboru za sigurnost imali raspravu ovdje i sa našim ljudima koji su u vanjskoj službi evropskoj, koji su zaduženi za komunikaciju, da je tu Evropa najslabija. Znači, uopće se ne pokazuje. Mi smo nedavno
nedavno odobrili, u stvari dogovor je donesen na trijalogu 50 milijardi pomoći Ukrajini, a ono na čemu Europa mora raditi, mora jačati, to je zajednička obrana, zajednička nabavka, zajednička proizvodnja oružja i sve to, sve ono što se dešava preko, znači u transatlantskim, sa našim transatlantskim partnerima, je okej, mi bez njih ne možemo, bez njihove pomoći u slučaju nuklearnog napada ili u slučaju velikih agresija, ali to nas ne spriječava da planiramo da imamo našu zajedničku sigurnost i u stvari da se odupiremo svim onim izazovima koji nam dolaze iz susjedstva. Pa da, znači ono što je učinila i što je donijela agresija Rusije na Ukrajinu je donijela jednu novu stvarnost, jednu novu realnost da se Evropska unija pokuša, upravo ste ispomenuli Vajmarski paket, znači Vajmarski savez Francuske, Poljske i Njemačke koji ide na tragu toga da se traži rješenje na koji način i pristupiti i rekrutiranju i obuci vojnoj, zajedničkoj nabavi, zajedničkoj, znači da se izdvoji više novca za proizvodnju naoružanja, za proizvodnju, za zajedničku nuklearni štit, za sve ono što do sada se apsolutno ne bi moglo raspravljati sa, znači, ni na vijeću, niti bi se moglo apsolutno ući u jednu debatu gdje vi vidite sa svih spektara političkih da je shvaćena realnost današnja, da autokratski režimi donose ugroze i te ugroze mi ne možemo, sa njima se ne možemo nositi ukoliko i znači taj hibridni rat koji imamo. Puno više novca je uloženo, danas je isto tako ovdje raspravljeno, to 2% da je 20 zemalja članica se bliži tom prosjeku, ali ono što je ovdje ključno, donijeli smo i strateški kompas koji je bilo nezamislivo se usaglasiti, znači puno više se radi na tome što moramo iskoordinirati da se izađe iz jedne sebične nacionalne logike i da se shvati zajednička obrana i sigurnost i prevencija kao ključan element da bi zaštitili naše građane. Dok vi čekate pomoć sa strane od nekoga drugog ko ne dijeli naše vrijednosti, mislim, mi znamo da je i Turska u NATO-u, i ko ne dijeli naše vrijednosti, naše principe, mislim da bi se dobro načekali da bi bili i suviše izloženi ugrozama i napadima, tako da je apsolutno koordinacija i komunikacija u ovom trenutku ključna i reforma sama sigurnosti i obrane. Zajednički, znači, obrambeni mehanizam, European Peace Facility i naše misije koje imamo vani, apsolutno puno bolje surađuju. Ono na čemu mi vidimo budućnost je isto da ide na tragu te zajedničke vojske, ali to će dosta vremena proći. Međutim, te ljudske kapacitete moramo povećati i moramo ići na tragu zemalja članica koje imaju obvezan vojni rok, koje imaju i obvezani trening, jer znamo da generacije sada koje dolaze moraju itekako biti puno svjesnije ugroza koje ih očekuju i ne mogu biti prepušteni. Znači, naša sigurnost i obrana ne može tek tako biti prepuštena nekome drugom. Već danima u Minhenu vodeći svjetski političari raspravljaju o globalnim sigurnosnim izazovima. Na sam dan otvaranja 60. Minhenske sigurnosne konferencije stigla je vijest iz Rusije o smrti Aleksija Navalnoga. Mnogi vodeći političari, pa i hrvatski premijer Andrej Plenković, uvjereni su da je to krvava Putinova poruka Zapadu. Ilija Radić za Točku na tjedan analizira poruke i zaključke s Minhenske konferencije o sigurnosti. Ilija, dobar dan. Često se sa Minhenskog skupa ovih dana čula riječ ubojstvo nakon vijesti o smrti Alekseja Navalnog. Mnogi smatraju kako je to poruka Putina Zapadu. Kako Zapad odgovara na tu poruku? Kada su u petak vodeći čelnici svjetskih država počeli dolaziti u Minhen na sigurnosnu konferenciju 60. jubilarnu, svi su imali unaprijed zacrtane teme o čemu će se razgovarati. Naravno, to je bio ukrajinski rat, kriza na Bliskom istoku, rat u Gazi, klimatske promjene i posljedice migrantske krize. Međutim, kada je došla vijest o smrti Navalnog, to je preuzelo apsolutno cijeli prvi dan i razgovaralo se samo o tome. Svi su davali izjave upravo u tom smjeru i komentirali
tu situaciju. Oni oprezniji lideri su svoje izjave davali više onako politički i govorili u smislu da je prerano zaključivati o uzrocima smrti prije nego što se prikupe dokazi i prije nego što bude jasne sve okolnosti kako je Navalni umro. Međutim, bez obzira na to, za smrt su optužili Vladimira Putina zbog cijelog života koji je Navalni vodio i zbog trovanja i zbog izgnanstva i zbog tretmana koji je Rusija vršila prema njemu, a onda na kraju i stavljanje u zatvor i to u jedan od najgorih zatvora u Rusiji gdje je na koncu i umro. Oni drugi političari koji su malo konkretniji u svom izričaju nisu uopće dvojili. Govorili su pogotovo primjerice Volodimir Zelenski koji je rekao da je Putin monstrum i ubojica. Mnogi drugi su se složili s tim da je isključivo Putin krivac za ovu smrt i dovode u pitanje taj izvještaj iz Rusije da je Navalni umro tek tako nakon šetnje u zatvoru, da mu je pozlilo ničim izazvano od iznenadne smrti. Također iz Rusije su došle vijesti da će biti pokrenuta istraga, međutim u tu istragu nitko ne vjeruje i također se potegnulo pitanje je li to baš slučajno da se dogodilo da Navalni umre točno prvog dana konferencije na kojoj je Rusija jedna od bitnih tema, ali nije bila pozvana. Dakle, Rusija i ruski predstavnici na ovu konferenciju nisu bili pozvani, a znamo da je jedna od glavnih tema ugroza koju predstavljaju ruske težnje prema Ukrajini i rat koji se vodi u Ukrajini i problematika koja sugerira da bi se taj rat potencijalno mogao proširiti i na veće površine u Europi. Poslušajmo kako su u petak komentirali vijest o smrti Navalnog vodeći čelnici. Олексій Навальний, очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. I met with his wife Julia. Jučer sam se srela s njegovom ženom Julijom, izrazila mu je zgražanje i tugu. Izvješće o njegovoj smrti dodatni je dokaz Putinove brutalnosti. Podsjeća nas koliko je važna pomoć Ukrajini jer ona se bori protiv Putinove kontinuirane brutalnosti. We've heard the reports from Russia of Alexei Navalny's death in prison. For more than a decade, Russian government, Putin, have persecuted, poisoned, and imprisoned Alexei Navalny. And now, the reports of his death. First and foremost, if these reports are accurate, our hearts go out to his wife and to his family. Beyond that, his death in a Russian prison and the fixation and fear of one man only underscores the weakness and rot at the heart of the system that Putin has built. Russia's responsible for this. We'll be talking to the many other countries concerned about Alexei Navalny, especially if these reports bear out to be true. Ilija, puno je reakcija ovih dana bilo i na izjave Donalda Trumpa koje idu čak do povlačenja SAD-a iz NATO-a. Kako bi izbor Trumpa utjecao na sigurnost Europe i svijeta? U svakom slučaju bi posljedice bile i više nego očite. Nakon Trumpove izjave koja je došla u oči ove konferencije, ove sigurnosne konferencije, neki od političara su komentirali to na način, to je Trump, to je američka predsjednička kampanja, tamo se svašta priča i to je obični populizam. Međutim, možda bi to i držalo vodu da nije Trumpovog prošlog mandata u kojem se on nije libio čak u nekim situacijama imati gotovo i prijateljski odnos prema Vladimiru Putinu i još je i tada govorio o tome da Amerika kao najmoćnija vojna sila na svijetu bi trebala prestati biti svjetski policajac i petljati se u ratove u koje nije direktno uključena. Tako da je i ta vijest ovdje izazvala poprilično zabrinutost. Čak je i predsjedavajući ove sigurnosne konferencije Christoph Heusgen rekao da je skroz realna mogućnost da Rusija proširi svoje vojne aktivnosti i prema članicama NATO-a u neposrednoj blizini te države. Međutim,
Međutim, bilo je i drugačijih nastupa, tipa nizozemski premijer Rutte je rekao da treba prestati cviliti oko toga što govori Trump, oko njegovih poruka i da jednostavno Europa treba shvatiti da se ne može oslanjati vječno na Sjedinjene Američke Države i da treba raditi na tome da se naoružavaju članice Europske unije, da se radi na suradnji, da se radi na obučavanju vojske i da se povećaju kapaciteti za proizvodnju oružja. Upravo zbog Trumpovih riječi posebnu ulogu su ovdje imali i potpredsjednica Sjedinjenih Američkih Država Kamala Harris i Antony Blinken, koji su došli tu s ciljem da umire svoje partnere u NATO-u i to su učinili. Dakle, Kamala Harris je izjavila da je Amerika kao svjetski lider tu za sve članice NATO-a i da neće nitko biti ostavljen na cjedilu u slučaju da se dogodi širenje rata iz Ukrajine na neke druge države i članice NATO-a koje, kako Trump kaže, možda ne izdvajaju dovoljno za obranu. Poslušajmo izjave. The European Union has to step up its defense industrial base without any question. And therefore, we have to be much better in defense production. Therefore, the European Commission will in about 3 weeks present a defense industrial strategy. And if Putin will be successful in Ukraine, that will have an impact on all of us in terms of our collective safety and defense. And we should, because you also mentioned the West, the US, stop moaning and whining and nagging about Trump. Mm-hmm. We do not spend more on defense or we ramp up ammunition production because Trump might come back. Mm-hmm. It's up to the Americans. I'm not an American. I cannot vote in the US and we have to work with whoever is on the dance floor. So we have to do this because we want to do this, because it is in our interest. This is crucial. And all that whining and moaning about Trump, I hear that constantly over the last couple of days. Let's stop doing it. NATO has a well-established nuclear deterrent. It has worked for decades. It's something the United States does together with European allies. We have agreed command and control, we have exercises, we have doctrines, and it's actually something we do together as NATO. And I think that any questioning of that deterrent will only undermine NATO in a time where we really need credible deterrence. So, of course, we have the United States as a nuclear power, we have France and UK, but the idea of developing some kind of parallel joint nuclear deterrent among some NATO allies, not including United States, and presumably then not UK either, that's not helpful, and it will only undermine a nuclear deterrent that has worked well for many, many years. Mm-hmm. Sigurnosti. Sigurna sam da se razmatralo i stanje u Ukrajini. Stvari na terenu ne stoje baš dobro. Ovoga tjedna pala je Avdivka. Doslovno su je Ukrajinci prepustili Rusima zbog nedostatka streljiva. Što je poručio ukrajinski predsjednik Zelenski koji je također sudjelovao na konferenciji? Zelenski poručuje da je Avdivka prepuštena Rusima zbog toga što su Ukrajinci htjeli sačuvati živote i spriječiti bespotrebne smrti u pokušaju obrane tog grada. Zelenski je još jednom događaju svjetskih lidera dobio velike ovacije kada je došao, ali itekako je on svjestan da se ovacijama ne brani njegova država, zato su sve njegove poruke koje je iznio ovdje išle upravo u tom smjeru da ne smije prestati podrška kako europskih zemalja, tako i zemalja NATO-a Ukrajini u vidu naoružanja. Kaže da Ukrajina može pobijediti ovaj rat, ali da itekako ovisi o oružju, o streljivu, o svemu što je Zapad spreman poslati da bi ukrajinske snage mogle imati bolju i uspješniju obranu. Rekao je da u slučaju da Ukrajina padne, da Putin se tu neće zaustaviti. Još jednom ponavljam, nazvao ga je monstrumom i ubojicom, ali je i održao jedan vrlo bitan sastanak prije svog samog panela, dan prije panela u petak s Olafom Scholzom, gdje su na jednoj bilaterali njih dva potpisali novi sigurnosni sporazum vezano uz naoružanje Ukrajine i uz novu pomoć od strane Njemačke u iznosu od 1,100 milijuna eura pomoći za obranu Ukrajine. Volodimir Zelenski je zahvalio Zapadu što radi za Ukrajinu, a
ali je još jednom ponovio, bez njih dalje neće moći, dakle potrebna im je nova doza pomoći i zatražio je i od Amerike, ali i od ostalih članica NATO-a da pomognu Ukrajini u nevolji. Evo kako je izgledao njegov panel na sigurnosnoj konferenciji u Minhenu. Для нас це найголовніше завдання. Ми бережемо наших людей, наших воїнів, тому що це і є захист. А зброя будь-яка, ми вдячні всім нашим партнерам, але будь-яка зброя, зрозуміло, вона допомагає відновлювати справедливість і мир на території України. Але передусім всі знають, що людина тримається, військовий тримається. Військовий звільняє території, захищає домівки, захищає людей, сім'ї. І тому рішення правильне, щоб не попасти в оточення, прийнято рішення відійти на інші рубежі. Na samom sastanku bilo je govora i o Balkanu i o ruskom utjecaju na njemu. Što se tu moglo čuti? Pa tu temu je započela Ursula von der Leyen, koja je jasno rekla da je Zapadni Balkan dobrodošao u obitelj Europske unije, da i Ukrajinu i zemlje Zapadnog Balkana Europska unija želi unutar svojih granica, međutim da tu ne smije biti sivih zona, da ne smije biti situacija u kojoj se ne zna prema kojoj strani leži privrženost određenih država na Zapadnom Balkanu. Nije imenovala o kojoj se državi radi, ali sasvim je jasno ako izeliminiramo one koji nemaju takve probleme, tipa Hrvatsku, koja je kao prvo veći članica, ali nema nikakve dileme da ima antirusku politiku i prorusku politiku. Bosna i Hercegovina se nije toliko isticala nikakvim proruskim stavovima, osim primjerice Milorada Dodika, dok s druge strane Aleksandar Vučić voli sjediti na dvije sjedalice, od kojih je jedna bliže Moskvi, a druga je puno bliže Briselu. Upravo je u tom smjeru išla poruka Ursule von der Leyen da se zemlje Zapadnog Balkana moraju odlučiti između demokracije i autokracije, između europskih vrijednosti i između Vladimira Putina, i da ta odluka mora biti čvrsta i stalna. Reakcije na to su došle i iz Hrvatske i iz Srbije. Konkretno Zoran Milanović je prokomentirao upravo tu srpsku politiku sjedenja na dvije sjedalice i rekao da to nije politika, nego da je to jedan kupus, a onda mu je vrlo brzo odgovorio i Aleksandar Vučić ovdje iz Minhena. Poslušajmo što su rekli predsjednici. Srbija sama ne zna što hoće. Nikakav to hibridni rat nije. To je nekakva kalja, neka kupusara od politike u kojem 10 godina vode politiku izrazito proeuropsku, onda vode izrazito prorusku, a narod striže ušima i ide dalje. Mislim, nažalost tako je, tako da to je inače nešto o čemu se uvijek raspravlja na samitima NATO, a mislim da to ministar će i vidjeti sad kad se malo udubio to. Dakle, to nije nikakva originalna ideja. To je na dnevnom redu formata vijeća u Briselu svaki dan. Ali o tome se sigurno neće raspravljati na samitu NATO-a, jer tamo i tako govori tko god što hoće, a odluke se donose puno prije ili paralelno od samita, tako da niko nas ništa ne pita. Šuti i veže konje da ti gazda kaže. Usarska politika, odlična politika. Mi volimo kupus, volimo da jedemo. Imamo vrhunski kupus u Futugu. Pa dobro, ima još malo da sačeka kad dođe sezona futoškog kupusa. Poslaću mu glavicu kupusa da vidi da je to jedna prava i vrhunska politika. Daj Bože da i oni takvu vode. Srećan rad, sve najbolje vam želim. Glavna poruka koja dolazi s ovogodišnje 60. jubilarne Minhenske sigurnosne konferencije bi se mogla sročiti u to da zapadni svijet želi mir, priziva mir, ali u isto vrijeme se naoružava, radi na povećanju proizvodnih kapaciteta kada je u pitanju i oružje i streljivo, i radi na tome da se vojske usavršavaju i da vojske u Europi pogotovo stvaraju sve bolju i bolju suradnju. Optimisti će tu situaciju gledati tako da će reći
reći da je to dobro. Dakle, očekujemo najbolje, a pripremajmo se za najgore. Pesimistički analitičari bi mogli zaključiti da i postaviti pitanje jesu li te težnje ka miru zapravo iskrene i direktne ako se s druge strane naoružava, jer svatko tko nabavlja oružje sigurno vidi nekakav scenarij u kojem će ga upotrijebiti. Osim o situaciji u Ukrajini, naravno, vrlo bitna tema je bila i situacija na Bliskom istoku, odnosno iranski utjecaj, ali i klimatske promjene koje su proglašene kao jedna od ozbiljnijih opasnosti za svjetsku ugrozu uz sva ova ratna zbivanja koja se događaju. Naravno, kako to obično biva, na margini ovakvih konferencija održan je i čitav niz prosvjeda. Primjerice, u petak su Iranci prosvjedovali protiv iranskog režima i protiv vlasti u toj državi, nazvavši iransku vlast glavom zmije koja je kriva za nestabilnost i terorizam i ratove ne samo u bliskoistočnoj regiji nego i u ostatku svijeta. Dok je jučer bio proukrajinski prosvjed u kojem su Ukrajinci tražili veći angažman NATO-a u obrani njihove države od Rusije. Što se tiče hrvatske delegacije, ovdje je bio Andrej Plenković u pratnji potpredsjednika vlade i ministra obrane Ivana Anušića te Gordana Grlića Radmana. Andrej Plenković je u subotu napustio Minhen, dok su Anušić i Grlić Radman ostali još danas na samom završavanju i zatvaranju ove konferencije iz Minhena. Ilija, hvala tebi, hvala kolegi snimatelju Kruni Perkoviću na svim informacijama i brojnim izvještajima ovih dana. Doista smo iscrpno analizirali i donijeli sve događaje koji su se i sve ključne panele koji su se odvijali posljednjih dana u Minhenu. Bio ovo naš Ilija Radić. U našoj rubrici TNT rješenje i ovoga tjedna nastavljamo razgovarati o mentalnom zdravlju djece i mladih. U studiju danas pozdravljam psihologinju Senu Puhovski. Dobar dan, dobrodošli. I nutricionisticu i terapeutkinju Maju Žanko. Dobar dan i vama. Dobar dan. Prije nekih godinu dana, možda baš nekako u ovo doba u veljači, razgovarali smo nakon što ste vi javno objavili jedan, ja bih rekla, apel u kojem ste iznijeli taj strašan problem da zapravo takva navala na vašu ordinaciju ili ustanovu djece da morate odbijati i djecu koja imaju ozbiljne probleme s mentalnim zdravljem. Je li se išta promijenilo u tih godina? Pa ne. Evo, kratko i jasno nije. Možda je čak nešto i gore. Kolegica, imam otprilike 5 upita dnevno. A zapravo smo pune, jer u našem poslu to nije kao kad odete kod, ne znam, doktora koji vam gleda oči, pa odete na jedan pregled i gotovo, jer mi moramo podrazumijevati da će nam ta djeca ostati neko vrijeme u tretmanu. Tako da evo, zaista je problem. Ono što je dodatno je sada da i kada ljude uputimo negdje dalje, zapravo dobijemo povratnu informaciju da su kolegice i kolege puni, tako da evo. Da, napominjem. Koliko čekaju u pravilu, evo sad neko ko vam je poslao, pa recimo ako danas neko pošalje ili u nekakvoj javnosti. Mi smo u privatnoj praksi, znači kod nas se plaća. Otprilike termin je za 2 mjeseca, ali ne možemo garantirati zato što ne možemo znati koliko ćemo raditi sa djecom koja su trenutačno u tretmanu. To nije nikad 100% sigurno koliko će trajati, ali recimo otprilike 2 mjeseca. Ono što imam neku povratnu informaciju u zdravstvenim ustanovama da je to puno više, a pogotovo ako se treba dječji adolescentni psihijatar, onda zna biti po 6 mjeseci i tako. Strašni podatak. Koliko vi u svojoj dnevnoj bolnici, poremećaj prehrane? Evo, nešto je možda bolja situacija, nije baš 6 mjeseci. Na prvi psihijatrijski pregled uspiju ljudi doći kroz neki mjesec i pol do 2 i onda isto tako kasnije na nutricionistički pregled. Nešto se više čeka na psihološku dijagnostiku, to je zaista po 6 mjeseci. Ali ono što je problematično jest duga lista čekanja pacijenata, konkretno kod nas za ulazak u dnevnu bolnicu, znači čeka se po godinu, godinu i pol, što je zapravo izuzetno puno, osobito kod osoba koje boluju od poremećaja hranjenja. Dakle, problem je u tome što motivacija za oporavak pada. Jel? Tako da, evo... Treba iskoristiti trenutak. Trebamo iskoristiti trenutak kad se osoba želi liječiti i mi u tom smislu negdje gubimo zapravo pacijente koji su voljni i žele se liječiti u tom dugom, dugom čekanju. Gospođa Puhovski, što biste rekli, što je razlog za tu navalu? Imamo li mi doista neki zabrinjavajući trend pogoršanja mentalnog zdravlja? Pogotovo smo tu sad usmjereni na djecu i na mlade.
Je li riječ o tome da se više priča pa su ljudi spremni se javiti na liječenje? Što biste vi po svom uvidu rekli? Pa mislim, to nikad nije, objašnjenje nikad nije jednostavno i najčešće nije stvar samo u jednom čimbeniku. Ono što definitivno znamo je da post-Covid sva istraživanja kako Hrvatska tako i svjetska zaista pokazuju jedan ozbiljan trend pogoršanja u mentalnom zdravlju djece i mladih, pogotovo u anksiozno-depresivnoj simptomatologiji i sigurna sam da znate iz ovo neko najnovije istraživanje koje pokazuje i samozađivanje, suicidalnosti i poremećaj u prehrani kao također neku simptomatologiju koja je u porastu. Tako da to je sasvim sigurno nešto što je ozbiljan problem. Ono što mislim da je važno naglasiti je da mi ne živimo samo post-Covid vrijeme. Mi živimo u zemlji u kojoj vi ako razgovarate s jednom prosječnom obitelji, naići ćete na mnogo, mnogo problema. Znači, od toga da su egzistencijalne potrebe ljudi ugrožene, roditelji rade po 2-3 posla. Obiteljski život izgleda tako da zapravo su roditelji ono, taksi službe koje voze s jedne aktivnosti na drugu aktivnost. Kada uđete u školu, čuti ćete puno koga god da pitate. Pitate li učenika, čuti ćete, pogotovo jednom kad djeca krenu u predmetnu nastavu u srednju školu, čuti ćete o vršničkom nasilju, čuti ćete o preopterećenosti, uspjehom, ocjenama itd. Od profesora, stručnjaka koji rade u sustavu, čuti ćete o izrazitoj razini burnouta, o tome da stručnjaci ne mogu raditi svoj posao zato što su zakopani u birokraciju, zato što imaju puno previše klijenata u danu nego što bi smjeli imati. Pa onda ako imate jednog psihologa koji radi u zdravstvenom sustavu i trebao bi po svim pravilima struke primiti 3 klijenta dnevno, a primi ih 30, onda naravno da će tu svi biti nezadovoljni i zapravo vjerojatno za pogrešku će se povećati. Tako je u sustavu socijalne skrbi, u školstvu. Dobro, što biste vi rekli, sasvim sam sigurno da po svoju karijeru jako puno pratite i trendove vani, je li Hrvatska po tome specifična? Ima li kod nas nešto što nažalost pridonosi tom negativnom utjecaju na mentalno zdravlje? Ili je jednostavno globalni trend, brzina života, društvene mreže uzrokovala? Ja bih rekla da je jedno i drugo. S jedne strane, ja sam prije jedno 2 mjeseca dobila molbu od jedne gospođe iz Engleske da radim s njenim djetetom online, jer u Engleskoj ne može naći terapeuta za svoje dijete. Nisam, nažalost, mogla ni ja, pogotovo zato što ne bih na taj način radila baš cjelokupnu psihoterapiju i tako dalje. Dakle, ne bih rekla da je to trend samo u Hrvatskoj. S druge strane, da, ono što sasvim sigurno doprinosi tome da je situacija u Hrvatskoj možda izrazito teška i specifična je sve ove društvene okolnosti u kojima mi živimo. Evo danas imate veliki prosvjed vezan uz ogromnu korupcijsku aferu. Dakle, moramo biti svjesni toga da mi kao odrasli zapravo svojim svakodnevnim ponašanjima šaljemo ozbiljne poruke djeci. I to kako se mi ponašamo, naprosto djeci iz toga uče i ono što imaju za naučiti od nas u Hrvatskoj je zapravo od odraslih ljudi kad pogledate nije baš nešto čemu bi se divili, nešto što bismo da razmišljamo trijezne glave što bismo poticali. Po vama, što je glavni uzročnik? Vidjeli smo po ovom istraživanju koje ste spomenuli edukacijsko-rehabilitacijskog fakulteta, doista veliki porast, ako se ne varam, čak 40% učenika u tom istraživanju izjavljuje da ima neki negativan odnos prema svom tijelu i prema prehrani. Kako su zapravo ti trendovi i što je ono što po vama u sustavu nedostaje da se bolje borimo i da imamo i bolju prevenciju? Pa, dakle, kad govorimo o nekakvom uzroku poremećaja hranjenja, teško možemo baš pinpointati, da se tako izrazim, što je bilo prvo. Ono što meni kao nutricionistici negdje uvijek zvoni, to je da se jako trudimo prevenirati pretilost, a pritom zaboravljamo na poremećaje hranjenja. Naime, istraživanja pokazuju da u zemljama u kojima nemate smjernice koje jasno kažu da u isto vrijeme dok preveniramo poremećaje hranjenja dok preveniramo pretilost moramo prevenirati i razmišljati o poremećajima hranjenja, zapravo radimo štetu i na neki način u velikoj želji da djeci pomognemo da ne postanu pretile i da se zdravo hrane, uvodimo ih u poremećaj hranjenja. Evo, to je nešto što ne čujemo toliko često, ali negdje struka i iskustvo kliničko pokazuje da, nažalost, jako puno mladih vrlo rano kreće na dijete. I sad, što možemo tu u sektoru napraviti? Rekla bih, edukacija u uravnoteženom odnosu prema hrani i tijelu, ja govorim kao
kao nutricionistica treba krenuti od najranije dobi. Imamo ne. Li sada uopće, ajmo reći, u vrtiću, u škole, na koji način se uopće poremećaj hranjenja nemate, što se tiče tako, što se tiče baš samog prevencije poremećaja hranjenja, dakle, to ne postoji. Takav sadržaj u obrazovnom uopće. Sustavu ne postoji? Ne, postoji u osnovnoj školi, u kasnijim, znači u višim razredima osnovne škole. Smatram da je tada već prekasno. Tada možemo, ono što možemo od toga dobiti je da možemo nekakav probir napraviti. Dobit ćemo ljude za koje već znamo da imaju problematičan odnos, pa će eventualno, nadamo se, potražiti pomoć. Međutim, smatram da bi u nekakvom i edukativnom sektoru i u zdravstvenom sustavu zapravo taj probir treba okrenuti puno, puno ranije i prevencija sama puno, puno ranije. E sad kad smo kod prevencije, što nam zapravo nedostaje? Vi ste puno govorili i prošli put kad smo razgovarali i sada naglašavate to da su zapravo duge liste čekanja. Očito je da nama nedostaje kadrova, ali što nedostaje možda u tom, može li se nešto napraviti u ovom organizacijskom smislu da ljudi ipak mogu dobiti pomoć ili barem uvidu to da im se nešto događa što zahtjeva liječenje? Ja bih vam rekla možda i da je trenutačno mi je procjena ta da je prvi korak zapravo za prevenciju je to da ljudima koji odlučuju bude stalo. A 2022. je donesena nacionalna strategija za razvoj mentalnog zdravlja. Ja evo pozivam sve da odu i vide. Dakle, u toj strategiji postoje vrlo jasno pobrojane točke šta bi se sve trebalo napraviti do kraja 2023. do početka 2024. Ja nemam nikakvu svijest o tome da je išta tu napravljeno. Mrtvo slovo na papiru. Na kraju tog izvještaja imate ovakav mali odlomčić koji govori o financiranju te strategije gdje je jasno napisano da se zapravo nikakva dodatna proračunska sredstva ulagati neće. Dakle, mi znamo, kako bih rekla, ne samo struha psihologijska, nego i puno šire. Znamo šta je ono što treba raditi. Šta je primarna, sekundarna, tercijarna prevencija, kada treba sa nekim programima ići, šta znači sustavni program, a šta je stihijsko rješavanje problema. Međutim, nažalost, dok nema volje, dok ljudima koji o tome odlučuju ne bude stalo, pomaka neće biti. Mi možemo razgovarati o tome. Mislim, psiholozi su stvarno vidljivi kao struka u medijima i zaista puno pričamo, pogotovo od pandemije, o tome koliko je važno mentalno zdravlje. Nemamo zaboraviti da mentalno zdravlje je povezano sa fizičkim. Znači, još u prošlom stoljeću je rađena ogromna ACS, zove studija, koja je pokazala kako zapravo negativni događaj u djetinjstvu utječu ne samo na mentalno zdravlje u djetinjstvu, adolescenciji i odrasle dobi, već utječu i na fizičko zdravlje, na srčane bolesti, dijabetes, alkoholizam. Dakle, naprosto nema ono što Svjetska zdravstvena organizacija kaže, nema zdravlja bez mentalnog zdravlja. Tako da zapravo zdravlje građana u Republici Hrvatskoj zanemareno. Da, kako se mi trudimo biti konstruktivni u ovoj rubrici i naći i ponuditi nekakvo rješenje koje sasvim sigurno neće iskorijeniti sutra neki duboko urastao problem. Što je ono prvo što se može i treba napraviti, možda bez neke velike muke, ali s novcima sigurno, jer bez novca ništa, što bi pomoglo da budemo efikasniji? Pa dakle, treba raditi primarno na prevenciji s jedne strane i s druge strane osigurati stručnjake koji opet nisu samo stručnjaci na papiru, nego su na svojim radnim mjestima imaju sve uvjete koje su potrebni da bi mogli obavljati svoj posao. Dakle, da imaju normalan broj klijenata dnevno, da imaju superviziju, da imaju prostor za rad. Mnogi psiholozi u kojem god sustavu hoćete nemaju svoju sobu u kojoj rade. Dakle, negdje je paralelno... Pričala mi gospođa Kanđara koja radi u Centru za socijalni rad, da oni zaista njih nekoliko struka sjedi I ono što mislim da je jako važno, moramo imati stručnjake koji se ne boje. U zadnjih par godina vidimo jako puno zapravo prozivanja stručnjaka iz kojih ništa ne proizađe nakon toga. Znači, to budu kratki medijski skandali gdje se javnost jako zapravo orijentira protiv stručnjaka, a onda nakon toga ništa se ne dogodi, ne pronađe se ko je zaista odgovoran za stvari koje se događaju, a nakon toga zapravo ono što je rezultat je da ima sve više i više stručnjaka koji naprosto kažu, gledajte, mislim, u ovoj situaciji i ovim okolnostima za ovu plaću ja se izlagat neću. To je grozno, to je zaista neprofesionalno, ali s druge strane, to je sada već sve češća i češća pojava, naprosto rad sa djecom i mladima podrazumijeva preuzimanje jako puno odgovornosti. A onda, ako ćemo preuzimati kao stručnici odgovornost, onda je jako važno da imamo podršku sustava, što ne. Dobro, na koji način bi po vama trebalo organizirati sustav
da može uočiti na vrijeme problem i da na njega može reagirati. Kad je riječ recimo o nedostatku kadrova, ima li dovoljno ljudi koji se specijaliziraju? I meni nekako ovako tržišno kad razmišljam, mi se čini kao to neka, mislim, grozno za reći, ali dobra niša. Da sad krećem iz početka, razmatrala bi o tome da li da idem u psihologe, da li da to studiram, zato što vidim da postoji velika potreba da ljudi nema. Ima li dovoljno specijalizanata, ima li dovoljno ljudi koji su zainteresirani da rade u tom sustavu? Ja mogu reći iz naše nekakve primjer dobre prakse, ajmo to tako reći, dnevna bolnica za poremećaje hranjenja, nije sve tako crno, ali mi smo mali primjer dobre prakse, jel? Toga nema puno. Leži na nekakvom entuzijazmu. Ja bih rekla da je jako važno negdje poticati mlade ljude koji se odlučuju danas sutra što će raditi, da im nekako uspijemo prenijeti ipak da je najvažnije nekakav taj entuzijazam i želja da pomognemo drugima. I naravno da bi bilo idealno kada bi to bilo kasnije i u nekakvom kontekstu ekonomskom svakome od nas isplativo. Međutim, ono što se nama kao primjer dobre prakse pokazalo je da se zajedno više stručnjaka, dakle taj nekakav multidisciplinarni pristup. Jer mislim da je u tome i je snaga. Jer kad smo samo mi nutricionisti, ne znamo što rade samo psiholozi, što rade samo psihijatri i tako. Tako da je nama konkretno u centru BEA, gdje sam vanjska suradnica, i u dnevnoj bolnici za poremećaje hranjenja i općenito u klinici za psihijatriju, zaista imamo više tih multidisciplinarnih timova i nekako vjerujem da kroz taj entuzijazam i zajedničku podršku i razmjenu iskustava i na taj način zapravo mi jako puno pomažemo našem pacijentu koji je u centru cijelog zbivanja bi trebao biti, možemo malo po malo mijenjati stvari i možemo primjere prakse iz Europe isto tako preuzeti, što mi nekako se trudimo zaista raditi kroz nekakve europske projekte isto tako. Tako da, evo, recimo u ovoj privatnoj praksi kada dođe do situacije da se treba jednostavno dalje hospitalizacija ili pomoć za oni koji su najugroženiji, postoji li ta suradnja između javnog sektora i privatnog sektora u zbrinjavanju pacijenata? Mislim, postoji. Naravno, mi ono što napravimo je napišemo nalaz i usmjerimo kada je zaista pitanje života i smrti, ovoga usmjeravamo, dakle, djeci i mlade u jedinu psihijatrijsku bolnicu u Hrvatskoj, a to je poznata Kukuljevićeva. I ono što je moje iskustvo da dijete koje je zaista životno ugroženo će taj čas tamo biti zbrinuto. Međutim, ono što će se dogoditi, o čemu čujemo od roditelja, što ćemo svjedočiti svakodnevnoj praksi, da nakon nekog vremena što je dijete bilo, znači, tamo hospitalizirano, to dijete izlazi iz bolnice i tada zapravo nastaje ozbiljan problem. Roditelji mi dolaze i mole me da napišem da dijete ostane, mislim, što ja ne mogu jer nije moja procjena, ali oni govore, mi smo sada, dijete je izašlo iz bolnice, prije 2 tjedna je bilo suicidalno, sad je otpušteno i mi imamo kontrolu za mjesec dana, mi smo prestravljeni. Dakle, rekla bih da ovaj dio zaista akutnog zbrinjavanja, moje iskustvo zaista je da to nekako bude, budu djeca i mladi zbrinuti koliko toliko. Govorim o Zagrebu. Dakle, jasno, govorim za Zagreb. I za bolnicu koja, ako se ne varam, ima i dalje manje od 50 kreveta. Tako, znači, a pokriva... I sele sad zapravo, oni sad sele svoje... Da, oni se restrukturiraju, ali zapravo pokrivaju cijelu Hrvatsku. Evo, tako da tu mislim da je važno naglasiti i taj aspekt. Međutim, kažem, ta rupa koja se dogodi nakon otpuštanja djece je ono što je ozbiljan problem. Da sam ja ministar, pitala sam se prije što je zapravo nužno napraviti prvo da se uopće krene, da se krene razmišljati o tome da će ta skrb biti efikasnija i da neko neće morati čekati s djetetom koji ima suicidalne misli ili neki drugi poremećaj dulje od 1-2 dana i to čak i privatno, jel? Pa mislim, da, treba postaviti različite ciljeve od ono akutnih, kratkoročnih, dugoročnih. S jedne strane zaista investirati sve raspoložive resurse koje imamo edukaciju, poticanje i zapravo poticanje toga da nakon što taj jedan početni entuzijazam burnoutom bude uništen, zapravo osiguravati to da stručnjaci i dalje ostaju u profesijama koje su entuzijastično odabrali s jedne strane. Dakle. S druge strane, baviti se ovim preventivnim dijelom, pružiti podršku roditeljima, osigurati to da psiholozi koji rade u školama mogu zaista raditi svoj posao. Imamo li mi psihologe u svim školama? U svim školama nemamo.
U nekim školama imamo. Međutim, ako je psiholog taj koji skače na zamjene kada je profesorica iz matematike se razboli ili slaže raspored ili radi birokratski posao, onda ne možemo, onda mi možemo reći mi u toj školi imamo psihologa. Ali mi u toj školi zapravo nemamo psihologa koji ima vrijeme i prostor za rad sa djetetom. Evo, tako da ovoga, nije da se ne može napraviti puno toga i nije da sve je užasno puno košta i nemoguće. Naprosto je važno razmišljati, znati kuda idemo i razumjeti da je pitanje mentalnog zdravlja zaista veliki javnozdravstveni problem. I da je to problem koji se mora rješavati multidisciplinarno, multisektorijalno i sa dugoročnim i kratkoročnim ciljevima na umu. Da. Ako smijem dodati nešto što smo vidjeli mi kao primjer dobre prakse opet kod nas u dnevnoj bolnici za poremećaj hranjenja, to je da su se roditelji oboljelih organizirali i otvorili svoju udrugu. I ja mislim da je recimo civilno društvo isto jedan način na koji se može vršiti politički pritisak koji prije 10 godina konkretno na području poremećaja hranjenja nismo imali. Sada ipak, dakle, sa tom snagom običnog čovjeka koji nije uopće u struci roditelja koji želi pomoći svom djetetu, zapravo možemo puno toga promijeniti. Malo po malo. Potrebno je puno vremena. Pitati, čini mi se da ima jedna jako dobra udruga u kojoj su osobe koje imaju iskustvo da su imali pokušaje suicida koji onda pomažu kao pirovi, kao ljudi od iskustva. Životna linija, mislim da se zove. Životna linija, da, gospodin Pongrac. Znači, koliko može u taj, ne znam, u tu pukotinu u kojoj očito nedostaje stručnjaka, možda pomoć biti suradnja evo tog nevladinog sektora, udruga sa samim stručnjacima po vama? Mislim, nevladine udruge godinama, ja bih rekla, uskaču. To je taj problem sa raznim tim strategijama. Vi pišete da se bavite prevencijom i onda pozovete udrugu koja napravi jednu radionicu u jednom razredu i onda kažete radili smo na prevenciji. Znači, udruge razne već zaista ne godinama, desetljećima uskaču u nešto što je zapravo posao države. Države. I naravno da se tu opet miješaju lončići. Odlično je da imamo udruge razne koje se bave raznim problemima zato što oni i dižu u javnu svijest o nekom problemu koji postoji i mogu pružiti razne specijalizirane programe itd. I istovremeno ne mogu udruge pokriti sve ono što je zapravo zadatak države. Tako da i druga stvar koju ja zaista kao psiholog moram reći, jako je važno kada će podršku pružiti stručnjak, a kada će pružiti neko koji je prošao kroz isti problem. Jer, bez obzira na najbolju namjeru, neko koji je prošao kroz isti problem iz raznih svojih osobnih razloga možda nužno i neće donijeti onu pomoć koja je toj osobi potrebna. Svako ima svoju ulogu. Tako da to ne može zamijeniti jedno drugo. Odlično je i bilo bi poželjno da imamo oboje. Da, nažalost je vrlo malo zapravo usluga jednog i drugog. Po vama, na koji način, imali neka ideja, kako vi vidite da bi stvari mogle biti? Pa evo, mi smo prije 2 godine pokrenuli jednu, konkretno na području poremećaja hranjenja, jednu akciju koja se zvala Remek tijelo i upravo smo kod vas bili i pričali o tome. I to je nešto gdje ja vjerujem da možemo, dakle, mladi koji nemaju veze sa zdravstvenim sustavom su zapravo uz pomoć nas stručnjaka bili educirani i postali su edukatori, za vršnjački edukatori. I na taj način, evo, ta akcija se nekako nastavlja, ti mladi dalje svoje vršnjake uče i preveniraju zapravo u školama, konkretno ovdje poremećaja hranjenja. Mislim da je fantastična ta suradnja, ovo je konkretno bilo u sklopu izložbe Lice gladi, ako se sjećate. Dakle, mentalno zdravlje s jedne strane, kultura s druge strane. Ja mislim da to fantastičan način na koji možemo ljudima pomoći da se, evo, baš konkretno da radimo na prevenciji. Jer ako prevencija funkcionira, imat ćemo svi skupa manje posla. Da. Problem nam je, čini mi se, što prevencija ne funkcionira jer negdje kreće od obiteljskih liječnika koji su, kao što ste vi govorili, i za psihologe zatrpani birokracijom, zatrpani sa puno raznih strategija koje bi trebali provoditi, a zapravo je malo tog financijskog ulaganja u njih da bi se to moglo.
malo sam zapravo dobila nekakvih ideja za, za poboljšanje. Bi li bilo dobro da se možda povećaju barem kvote upisne? Bi li to bio neki znak prema mladima koji se trebaju upisati za konkretno baš za psihologe, psihijatre, za, za djecu i mlade? Ako nam je to doista javno zdravstveni problem. Ako se ja ne varam, psihologija je već dugom drugi ili treći najpopularniji studij u Hrvatskoj. Nemam podatke za specijalizaciju iz dječje adolescentne psihijatrije, ali ono što mogu vidjeti u praksi zapravo je, kažem, taj ono na što mi se čini važno, osim otvaranja novih radnih mjesta i novih mjesta i prilika za ljude da se educiraju i studiraju u tom dijelu, zapravo je onda i nakon što završe taj studij poticati ostanak u zemlji i zapošljavanje tu. To nužno dolazi zapravo materijalni uvjeti i uvjeti rada. Pa ja ne bih rekla samo materijalni uvjeti. Materijalni uvjeti, mislim, kako bih rekla, većina ljudi koji rade u području mentalnog zdravlja nisu baš da imaju jahte i vile na moru. Niti to rade zato da, većina ljudi to radi iz nekog, kako bih rekla, iz neke misije zapravo, iz neke želje, ono što je gospođa govorila, entuzijazma i tako dalje. Međutim, ono što se brzo dogodi je da zapravo uvjeti rada dovedu do sekundarne traumatizacije, dovedu do burnouta, dovedu do zamora empatije. I ako se onda tu ne usmjerimo, u smislu da ljudima pružamo podršku u radu, barem da ne ometamo taj rad i da pružamo adekvatnu superviziju i tome slično, ono što će se dogoditi, što ja, mislim, dovoljno sam stara, 20 godina radim pa već i vidim da se uđe, da ljudi počnu odlaziti. Zato što im je ozbiljno narušena kvaliteta njihovog... Gdje ode čovjek koji je 20 godina psiholog? Baš me to zanima. Pa ljudi odu, pišu neke tekstove, savjetuju. Da, ali ne rade sa pacijentom, ne rade sa klijentom. Svašta, jel? Rade neki sasvim drugi posao. Da. Uopće, naprosto se maknu iz struke. Kažem, to zaista nije posao koji radite za novac. Tako da ljudi, mislim, odu i naprave svoju farmu. Da, pokušavam, jasno mi je, pokušavam samo razumjeti na koji način bi se moglo ljude motivirati, odnosno sa razine države, doslovno sustava, da budu prvo zainteresirani za samu profesiju koja je po sebi teška i drugo za onda ostanak i rad u nekim normalnim uvjetima. Znači, to mora biti, pretpostavljam, i bolja plaća. I pa i otvoreni, ja bih rekla, i otvoreni razgovor o mentalnom zdravlju zdravstvenih djelatnika, o čemu jako malo pričamo. Jel? Svi smo mi pod velikim pritiskom. Tako da ja bih rekla i ta neka destigmatizacija o tome da i čovjek koji pomaže čovjeku isto treba pomoć. Da. Isto je čovjek i mislim tako ono što je važno za spomenuti kad govorimo o posljedicama COVID pandemije, nemamo zaboraviti šta su ti zdravstveni djelatnici prošli. Znači, nemamo zaboraviti kako je to za te ljudi. Mi smo im svi pljeskali iz balkona, a pljeskali smo 2 dana, 3 dana, 5 dana i nakon toga smo se okrenuli svojim životu. Znači, to su ljudi koji su, barem iz opet kontakta koje ja sam radila i neka predavanja za njih i tako dalje, koji su na rubu vezano s mentalno zdravlje, koji su radili više smjena, koji su gledali smrti u oči puno više nego što to inače rade na svojim radnim mjestima. Dakle, naprosto to je neki dio koji isto tako je važno uzeti u obzir, jer ako vi imate stručnjaka koji zato što je u takvom burnoutu nada se da mu idući klijent neće doći, onda to nije dobro ni za jednog ni za drugog. Ali taj stručnjak to ne radi zato što je loša osoba, nego zato što je jednostavno kapacitet za empatiju izgovorio. Jednostavno, ako bih trebao imati 8, a imam 80, onda naprosto zato što smo ljudi, jednostavno neki naši obrambeni mehanizmi počnu se pojavljivati. Kad ste spomenuli strategiju mentalnog razvoja, jesu li ciljevi u njoj, mjere, aktivnosti dobro postavljene, pa se one samo ne provode, ili je trebalo i neke stvari postaviti drugčije po vama? Ja bih rekla da neki okvir je, znači postoji ova primarna, sekundarna, tercijarna prevencija, ideja mobilnih timova, većeg uključivanja. Znate li vi za mobilne timove koje funkcioniraju? Ne. Znači, zato sam rekla ideja. Zato sam rekla ideja, namjerno sam to rekla. Sasvim sigurno da postoji ogromna razlika u pristupu stručnjacima za mentalno zdravlje i djece i mladih i općenito, ne znam, u Vukovaru i u Zagrebu. Apsolutno. Znači, općenito nema dovoljno za odrasle, za djecu još manje, a za djecu i odrasle van Zagreba
Dakle, govorimo o dva različita svijeta. Mobilni timovi bi pomogli, ali ih još nema. Znači, evo, ja sam to vidjela napisano, možda postoji negdje, pa ja to ne znam, ali evo, zaista pozivam sve koji gledaju emisiju, odite, pogledajte nacionalnu strategiju, pa mislim, javite. Evo ga, recimo, u nacionalnoj strategiji je naglašena ova uloga lokalne zajednice, koja je jako važna kad govorimo o prevenciji, pogotovo. Međutim, evo, kod nas ne bih rekla ni da je taj dio zaživio. Da. Ne znam zaista da postoji takav centri kakav postoji u Zagrebu, da postoji u drugim gradovima, u manjim ruralnim sredinama. Ne, nažalost, također, ne. Također da ne govorimo. Koliko vama dođe ljudi koji nisu iz Zagreba? Koliko uopće imaju priliku sudjelovati? Imaju priliku sudjelovati, međutim moraju si osigurati smještaj. Da. Tako da je to isto problematično i zapravo da, veliki je problem to što je pomoć za osobe oboljele od poremećaja hranjenja isključivo centralizirana u Zagrebu. Evo, to je još jedan od ogromnih problema. To je jedan od ogromnih izazova koji svakako ćemo onda nekako gledati. Mobilni timovi bi sasvim sigurno bili dobri na tom području. Sličan prijedlog smo imali kad je riječ o borbi protiv karcinoma, također vrlo otežan pristup pacijentima koji nisu negdje bliže ovih velikih KBC-ova. Mislim, ljudi čekaju psihijatra ili psihologa po 3, 4, 5, 6 mjeseci, ali čekaju magnetsku rezonancu godinu i pol. Dakle, naprosto imamo, ja bih rekla, veliki javnozdravstveni problem. I mi sad ovdje govorimo o mentalnom zdravlju, jel? Pogotovo djece, pogotovo mladih. Mi znamo da to što se događa, mislim, dakle... Mislim, trendovi jesu porazni, ako se ne varam. Dvije dijagnoze koje su najviše porasle nakon COVID-a kod djece i mladih je emocionalno teškoće u djetinjstvu, dijagnoza koja je porasla za 289%, a druga kod odraslih je alkoholizam za 90%. Znači, alkoholizam nam jasno govori, znači povećana konzumacija alkohola nam jasno govori o tome da su odrasli u nevolji, a naravno da svako ko razmišlja će vrlo brzo zaključiti da ako su odrasli u nevolji, da su u nevolji djeca koja s njima žive. Apsolutno. Tako da, ovoga, evo, to su dvije dijagnoze koje od pred-covid, post-covid, kad pratimo, vidimo da su najvećem porastu. Najvećem porastu. Hvala vam puno na sudjelovanju u ovoj našoj rubrici TNT rješenje. Iduće nedjelje razgovarat ćemo na istu temu i još jednu nedjelju. Mislimo da je doista važna, da je problem ogroman. Rješenja nisu laka, ali čini mi se da se nazire barem sa ovim mobilnim timovima i možda nekom javnom akcijom u kojoj bi stručnjaci pozvali ministarstvo da konačno pristupi formiranju takvih timova. Mislite li da bi se našlo ljudi koji bi radili u takvim timovima? Pa mislim da bi. I ono gdje bih ja zapravo, sad mi se čini važno reći, mislim da stručnjaci zaista već dugo pozivaju. Ja bih pozvala građane da nam se pridruže. Roditelje, mlade, dakle, jer mislim, čini mi se da naš pritisak očito, evo, u zadnjih 5 godina intenzivno, ja bih rekla da stručnjaci govore sve ovo, čini mi se da nije dovoljno. Tako da možda zaista građani o kojima se radi da počnu isto na neki način iskazivati javno da je ovoga, da je problem alarmantan. Hvala vam još jednom na vašem sudjelovanju. Mi nastavljamo razgovarati o ovoj temi i u našoj idućoj emisiji. Neposredno nakon velikog protesta, odnosno prosvjeda opozicije u Zagrebu na Markovom trgu, pridružio nam se Peđa Grbin, predsjednik SDP-a, koji je gost intervjua Tjedna, točke na tjedan. Dobar dan, dobrodošli u TNT. Dobar dan vama i hvala na pozivu. Je li prosvjed uspio? Je, apsolutno. Ispunio vaše očekivanja? I iznad naših očekivanja. I ja koristim ovu priliku da zahvalim svim onima koji su došli na Markov trg i obližnjoj ulici, da se ispričam onima koji su morali ostati na stubama, a neki sve dole i na trgu Bana Jelačića. Je li bila kriva procjena što niste onda ipak organizirali prosvjed na trgu Bana Jelačića? Apsolutno, ne. Postoji vrlo jasan razlog zašto smo išli gore. Riba smrdi od glave. A glava koja izaziva sve ove probleme koje danas Hrvatska ima je na Markovom trgu. S jedne strane premijer, uredi vlade, s druge strane vladajuća većina u Saboru koja onako na gumbić ispunjava sve želje i prohtjeve velikog vođe. Upravo tamo su se danas ove poruke morale poslati i ovo je definitivno bio najveći prosvjed kojeg je Markov trg ikada u povijesti vidio. A tamo je bilo jako puno prosvjeda i okupljanja. Koliko je bilo običnih ljudi, a koliko je bilo članova i stranaka i aktivista? 11 stranaka je zapravo organizacija. Pa po onome što su neke procjene, ja nisam mogao doista
što nisam mogao vidjeti, jer se sa pozornice nije vidjelo baš sve ljude koji su bili tamo. Neke procjene su oko 10.000 ljudi, a ja bih rekao da je tek dio, manji dio toga bio onih članica i članova stranke. Velika većina, pa rekao bih možda i 3/4, a možda i malo više od toga, bili su građani kojima je naprosto dosta. Vi mislite da običnog građana ta priča oko Turudića trigerira, odnosno da mu izaziva otpor na taj način? Zašto pitam? Ljudi se zapravo bore sa tim cijenama u dućanima, bore se sa dugim listama, čekanja u bolnicama, imaju neke životne probleme. Mislite li da doista znaju i da ih do te mjere jednostavno živcira izbor Turudića, da je to tema na kojoj možete podići odaziv na izbor? Znate koji je jedan od najvećih grijeha HDZ-a? Što mi u Hrvatskoj ne možemo normalno i suvislo govoriti o svemu ovome što ste vi sada spomenuli. To je jedan od najvećih grijeha HDZ-a. Što mi kampanju ne možemo voditi kao u Norveškoj, kao u Velikoj Britaniji, kao u Francuskoj ili u Švicarskoj. Mi se ne možemo koncentrirati niti na liste čekanja. Mi ne možemo govoriti o tome da je cijena, evo recimo u Zagrebu, da je cijena jednosobnog stana oko 600 eura mjesečno. I da je to 40% prosječne plaće. A medijalne plaće u Zagrebu, da je to preko 50%. Mi o tome ne možemo govoriti, bez obzira što... Ko vas smeta da o tome govorite? Ko nas smeta? Afere. Afere. Zekanović se prije par dana hvalio 180 afera i ništa. On je na to ponosan. HDZ-ovci su na to ponosni. A mi zbog toga naprosto ne možemo doći do kisika kojeg su svim tim aferama usisali iz svake prostorije gdje se govori o suvisloj politici. Pa mi moramo baš, svakoga baš dana... Baš zato to pitam. Zekanović kaže 180 afera i ništa. I dogodit će se. Dogodit će se. Danas se pokazalo da će se dogoditi. I da se vratimo. Da, doista građani Hrvatske loše žive. I mi moramo ponuditi rješenja, jer nije dovoljno kritizirati. I mi u SDP-u smo napravili i program za veće plaće i program za veće mirovine. Ali ovo sa Turudićem je kap koja je prelila čašu. Zašto? Ovo je kap koja je prelila čašu. Mislite da ljudi nisu navikli da HDZ negdje stavlja svoje ljude na istaknute pozicije? Ona čak niti Franjo Tuđman u 90-ima, koji je imao apsolutnu moć upravljanja državom, si nije dopustio da na čelo tužilaštva ili Vrhovnog suda stavlja osobu poput Ivana Turudića. Ovako mračnog, ovako povezanog sa kriminalom. Mi imamo samo u zadnja 2,5 mjeseca aferu Mreža, u kojoj smo vidjeli kako se neki mediji u Hrvatskoj kupuju javnim novcem, novcem svih građana. A onda pritom, naravno da HDZ uzima i rabat sebi, 50% ide u džep. Neki mediji se kupuju, neki se, hvala Bogu, u Hrvatskoj još uvijek ne mogu kupiti. Ti koji se ne mogu kupiti, njima se usta pokušavaju začepiti Lex AP-om. Ti pričaju o ovome što nije bitno, ali kad dođeš do afera, jako dobro pazi. Jer da, mi ćemo ti doći pokucati na vrata, možda nakon 5-6 godina neki sudac utvrdi da je to bio javni interes, pa da je kucanje na vrata bilo neopravdano, ali ti ćeš se 5-6 godina znojati. I onda nakon svega toga dolazi Turudić. Ljude je naprosto strah. Pa mi smo gledali tog čovjeka prekjučer, čini mi se, kako laže. Mislim, ja mu se otvoreno divim. Onako lagati, to je jedna rijetka moć. Da si ti sat vremena prije toga bio sa Mamićem i da ga onako zanijekaš kod Sveti Petar Isusa. Pa to je nevjerojatno. I ljudi su na to reagirali. Međutim, nije dovoljno kritizirati. Mi A moramo koga je strah? Govoriti... To vas ja pitam, koga je strah? Ja mislim, okej. Okay. Novinar sam, pa evo, možda mi nije zgodno i ne želim da se donese Lex AP. Ali običan čovjek, što on ima s tim koje je u državnom odvjetništvu? Itekako ima. Mm-hmm. Itekako ima. Zato što s jedne strane, to državno odvjetništvo proganja nekoga ko vam je, recimo, provalio u stan. Proganja nekoga ko vam je provalio u stan. Ako oni ne rade dobro svoj posao, bit će više provala. S druge strane, ako to državno odvjetništvo ne proganja korumpirane političare, korumpirane suce, korumpirane direktore javnih poduzeća, onda će i oni više krasti. Dobro, ako Turudić dođe na tu poziciju, čini mi se negdje krajem 5. mjeseca, što je po vama to, što će on tamo raditi u DORH? Ono što on može, a to je velika razlika u odnosu na sudove, državno odvjetništvo je hijerarhijska organizacija. To je potpuno piramidalno ustrojena organizacija gdje je glavni državni odvjetnik, a ime mu, tako kaže, šef. On može davati obvezne naputke svima koji su ispod sebe.
on može davati, on može pokretati stegovne postupke protiv onih koji nisu ispunjavali naloge koji su došli. On dobro, može što odrediti, vi mislite da će biti ključna odrediti, stvar zbog kojih je on tamo? Pa sada vam govorim, pa to je čovjek koji ima ovlast zaustaviti svaku istragu koja se u Hrvatskoj provodi. To je čovjek koji može i promjenom onih koji će voditi pojedine predmete dovesti do toga da opet imamo slučaj Žalac. I po hrvatskom zakonu, ako dođe do sukoba nadležnosti između Ureda Europskog javnog tužitelja i Državnog odvjetništva, on je on taj koji može odlučiti, taj predmet ide Hrvatskom državnom odvjetništvu i opa u ladicu. Može li to tek tako? Postoji tu i strana Europskog javnog tužitelja koji ste imao nešto za reći. Mislite li da recimo ovo sad slučaj sa Geodetskim fakultetom i Ministarstvom kulture, da tu može samo Turudić reći ne, to ne može. Da je Turudić bio na mjestu Zlate Hrvoj Šipek, pitanje je kako bi se realizirala situacija oko afere Žalac. Sada, da je Turudić... Žalac, da. Mm-hmm. Žalac je bio u ladici. I onda je Ured Europskog javnog tužitelja došao i rekao dajte nam taj predmet. Preuzeli su ga. Mogao je neko prigovoriti. A ako glavni državni odvjetnik, šef, nazove nekog svog počinjenog i kaže mu prigovori, ovaj to mora napraviti i onda on odluči o tom predmetu. A mi smo vidjeli premijera da poziva ovih dana zapravo državno odvjetništvo da provjeri u ovom slučaju koji sad istražuje IBPO, a to je pitanje Geodetskog fakulteta i Ministarstva kulture, da se tu provjeri nadležnost. Mislite li da je to Turudić prvi zadatak? Da sam ja nešto tako rekao, taj Plenković bi me pozvao da vršim pritisak na pravosuđe. Uh-huh. Da sam si dopustio nešto tako reći, ali neću to reći. On sad radi pritisak na pravosuđe. Dovodi na čelo državnog odvjetništva osobu koja je otvoreno rekla da je bila greška uvesti Ured Europskog javnog tužitelja. I onda kaže da je zemljama koje ga nisu uvele puno bolje. Moš mislit. Dakle, vrlo je jasno pokazao i svoje nakane i svoje intencije, a ovo što Plenković ovih dana govori je ispod svake razine. On danas proziva za primitivizam. To je čovjek koji doslovno kaže zašto niste prije rekli i iznijeli ove činjenice. Pa čekaj, ako bi ti prije 3 mjeseca to dovelo u pitanje izbor Turudića, zašto ti danas ne dovodi? Šta, formalisti smo? Ili ćemo ući u sadržaj stvarnog problema u Hrvatskoj da se želi zaustaviti kazneni progon u dijelima koruptivnog kriminaliteta, onog najgoreg, onog koji rastače tkivo ovog društva i koji košta svakog od nas. Možda to ne primjećujemo na prvi pogled, ali na drugi ili treći. Prije par dana smo mogli čitati o tome kako se ne može u stečajnom postupku vratiti 60 ili 70 milijuna kuna, čini mi se, koje su otete iz INA-e. Gotovo 50% tog novca je hrvatsko. Od toga bi se moglo sagraditi 2 vrtića. Od 50% od tog iznosa. 2 vrtića smo izgubili jer je netko ukrao 1 milijardu iz INA-e, a ljudi poput Vanđelića koji su sjedili u nadzornom odboru nisu napravili ništa da zaustave to i spriječe. Oni koje je HDZ imenovao, poput Vanđelića, koji su za to ubirali 500 000 bruto godišnje, nisu to spriječili. Samo su stajali sa strane, digli ruke u zrak i gledali kako se krade. Potrudili se nisu. To se desilo u INA-i. Afera Plin za cent. Jedan prosvjednik je danas rekao, pročitao sam to na jednom portalu, da mu uopće nije jasno zašto se ljudi bune kad u Hrvatskoj plin košta 1 cent. Tamo je nestalo preko 10 milijuna eura, konzervativna procjena. Ajmo gledati šta se s tim novcem moglo napraviti. I idemo tako. To je cijena korupcije u Hrvatskoj. One koja je izišla na svjetlo javnosti, one o kojoj danas smijemo govoriti, a da Lex AP dođe, ne bi. I zato je taj zakon toliko bitan. Zamislite, krade se ovoliko kad se smije o korupciji govoriti. A zamislite koliko bi se kralo da se o njoj ne smije niti pričati. Ovaj prosvjed koji ste danas organizirali prati i zahtjev oporbenih zastupnika. Njemu se pridružio i dio stranaka sa uvjetno rečeno desnice da se ide na izbore odmah. Koja je razlika sada odmah ili za par tjedana više manje poznato da se HDZ onako sprema na izbore u svibnju? Svaki dan. U kojem imamo priliku zaustaviti korupciju, a ne zaustavimo, je dan previše. Svaki dan. A uostalom, ako je dotični gospodin Plenković toliko samouvjeren, toliko siguran u svoju pobjedu, pa čega se bojiš?
Čega se bojiš? Boje se poraza, boje se gubitka vlasti, ali još više. Boje se od toga da će ih neko odspojiti od kese, od novčanika svih naših sugrađana. Znate šta se dogodilo? Evo, čisto jedna sitnica. Svaki petak, ne znam koliko već dugo, mi znamo raspored zasjedanja Sabora sljedeći tjedan. Ovaj petak to nismo znali. Mi ne znamo kada će se sljedeći tjedan raspravljati o raspuštanju Sabora. Zašto? Boje se. Žuri li se vama na izbore zato da pokušate spriječiti Turudića da uđe kao državni odvjetnik? Jasno, glasno, da. Da. Ako vi dođete... To je definitivno. Nemam što kriti. I ne smijem to kriti. Da, to je jedan od razloga. Vlada ima ovlast, između ostalog zato što neko narušava ugled institucije, glavni državni odvjetnik, pokrenuti njegovu smjenu. To je u zakonu navedeno kao razlog. Ono što smo gledali prije par dana na televiziji, ne moram nabrajati do osmog puta, ne. Nakon što si se sat vremena prije toga vozao okolo sa Mamićem, to je dovoljan razlog da te se smijeni. Mm-hmm. Takvo laganje. Ono što je lagao pred odborom... Što znači dobijete li vi vlast, Turudić neće ni ući apsolutno u državno odvjetništvo? Vlada Republike Hrvatske, koji ću biti na čelu, predložit će razrješenje Turudića i to će ići u Sabor. I Sabor će o tome glasati. Da, prvo skoči pa reći hop, pričat ćemo o toj izbornoj matematici koja bi vas učinila premijerom. Ali je legitimno građanima reći što ćeš napraviti. Mm-hmm. Mislim da se to mora, da je to naprosto stvar elementarne pristojnosti, da ljudi znaju na čemu su. Da, idemo pogledati kako je premijer Plenković danas odmah nakon prosvjeda opozicije komentirao događanje na Markovom trgu. Dakle, način kako ja to mogu doživjeti, ovo je skup u biti radikalne ljevice, onih koji su već 8 godina u oporbi i onih koji njih podržavaju. Koliko ih je bilo, ne znam, poruke su očito bile ponovno vulgarne, primitivne, koje su u biti plod tog Milanovićevog stila primitivizma, divljaštva koje je snizio kulturu političkog dijaloga kojeg je on pokrenuo prije više od 4 godine i sada baš svaka šuša misli da može svakoga vrijeđati najgrubljim diskvalifikacijama. Znate, ja se ne slažem s ovom ekipom koja je bila protiv vojne pomoći Ukrajini. Radikalno se ne slažem. Mislim da su pali na ispitu povijesti. Još manje se slažem s ekipom koja je u stanju glasati protiv zakona o hrvatskom jeziku, biti suzdržana na zakon o hrvatskom jeziku ili me valjda ispod časti bilo doći u sabornicu i glasati o zakonu o hrvatskom jeziku. Ako neko je jedan mandat koji traje 4 godine u Saboru i na 2-3 ključna glasovanja, gdje pokazuješ kakav si, što si, ko si, iza čega stojiš, koje su to vrijednosti, koja su to načela, zašto si ti u biti se bavio opće javnim poslom kao što je politika, padneš na ispitu, a Hrvaci na vojnoj pomoći Ukrajini, padneš na ispitu na zakonu o hrvatskom jeziku, temeljnom pitanju identiteta svakoga naroda, budeš protiv, ne glasaš ili si suzdržan, pa ko si ti? Za koga ti nastupaš ovdje? Čiji su to interesi? Iz mog kuta ja mogu reći, ovo je bio proruski skup danas. Ako baš hoćemo ići do kraja. Svi su ti tamo bili protiv onoga, osim socijaldemokrata, njima čast, ili nisu bili za zakon o hrvatskom jeziku. I to im je frame, to im je okvir. Ako sam ja veleizdajnik i mene treba zabraniti, i ja sam banda i treba me protirati, onda ste vi ekipa pro-Rusi i vi ste ne za hrvatski nacionalni interes ako ste protiv zakona o hrvatskom jeziku. To je to, vrlo jednostavno. Vrlo je ozbiljna situacija. Nikad jasnija podjela između dvije političke Hrvatske. Kaže vam, ova koja se rano diže i radi i ova koja grinta, difamira, primitivna je, isključiva je i sutra bi vjerojatno zabranjivala i zatvarala. A nama glume lažnu tezu, jednu od najlažnijih oporobljavanja institucija. Nikad lažnije. Evo dakle već... Zdravstvujte. Što? Zdravstvujte. Aha, proruski skup. Evo, ajmo odmah to prokomentirati. Dakle, Andrej Plenković diskvalificira ovaj skup kao proruski. Podsjetio me jako na jednog hrvatskog političara, sigurno će se toga sjetiti, dio naše publike, koji se nakon skupa za 101 vratio u Zagreb i onda govorio o nekakvim crvenim, žutim, zelenim vragovima, jalnuškim diletantima. Odlijepio je taj
tada već bio, kao što je to učinio i ovaj. Međutim, moram upozoriti, naravno, Franjo Tuđman, moram upozoriti da je predsjednik naše vlade nekoliko puta tijekom svog govora povrijedio zakon o hrvatskom jeziku. Riječ frame, difamirati i tako dalje nisu u duhu zakona o hrvatskom jeziku. Ja se toplo nadam da mu nitko neće zbog toga izreći kaznu. Bilo je još i nekih gramatičkih povreda u govoru, ali vjerovatno je uplašen i strepi, pa se u takvoj situaciji takve greške mogu i razumjeti. Ovo je već drugi dan za redom da zapravo Andrej Plenković ovoj oporbenoj skupini strankama koji organiziraju ovaj prosvjed predbacuje činjenicu da niste glasali za zakon o hrvatskom jeziku. Ovdje se pita kakav je to Hrvat koji može glasati protiv takvog važnog identitetskog pitanja. Hoće li se ova bitka po vama skrenuti upravo u te vode identiteta, tko je veći Hrvat, a ne u ovome kako živimo danas? Moja baka je rođena prije 100 godina u Istri i njena obitelj ju je željela nazvati Slavica. Kada su je htjeli upisati u matične knjige, Talijani nisu dopustili da se upiše pod tim imenom. Pradjed nije htio odustati i onda je ovaj koji je upisao paušalno napisao Marija. A svi su joj govorili Slavica. Slavica u fašističkoj Italiji govori dijete, to je bilo dosta hrabro. Nitko, a pogotovo ne ovaj lik, neće meni, niti bilo kome drugome, oduzeti pravo da u svojoj zemlji govori svojim jezikom. Ali predložiti jedan kretenski zakon koji ne donosi ništa, to ne može biti točka razdvajanja za bilo koga suvislog. On od ničega pokušava graditi svoju kampanju. Pa ali neka ovo... to čini. I jo, samo još jedno, kojim jezikom vi i ja sada govorimo? Hrvatskim, pa naravno, ne razumijem. I u čemu je problem? I u čemu je problem? Jel nam treba zakon koji ne donosi ništa da uredi hoćemo li govoriti našim jezikom u našoj domovini i onda ako eventualno pogriješimo u naglasku koji će nam se oteti u svakom trenutku jer govoriš ponekad i onako kako nameće kraj iz kojeg jesi. Prigovarali su mi neki ljudi da nekad griješim. Recimo, ja imam problem sa riječi vrtići. U Puli se tako kaže. I pobjegne mi. I sad bih ja zbog toga trebao fasovati jer je on donio ovakav zakon. Ali to je, ovdje nije pitanje samo jezika, ludilo. Pitanje jednog diskursa na kojem se vodi politička bitka. Donedavno se činilo da će Andrej Plenković tu bitku voditi na onom što on naziva uspjesima vlade, a to je koliki nam je BDP, koliko je zapravo nezaposlenost niska, povijesni uspjesi, Schengen, eurozona. Sada taj cijeli taj diskurs skreće zapravo u ove pitanje identitetskih voda. Ide li HDZ prema desnici i odgovara li to zapravo vama u SDP? Vaša konstatacija je točna. Vaša konstatacija je potpuno točna. Andrej Plenković je dolazeći na čelo HDZ-a obećao da će promijeniti HDZ. Nije uspio promijeniti koruptivnu i lopovsku narav te stranke, a sada se očito vratio na one ultradesne postavke sa kojih je HDZ i krenuo. I sada, kad me vi pitate odgovara li to SDP-u, moj odgovor će vas iznenaditi. Ne. A znate zašto? Jer to ne odgovara Hrvatskoj. Zato što mi opet ne možemo imati jednu normalnu kampanju u kojoj ćemo se, a govorio sam već o tome, koncentrirati na one stvari koje su za Hrvatsku ključne. I prije nekoliko dana pročitao sam jedan fantastičan intervju profesora Čulara koji je govorio o tome da smo od 2000. do danas imali izbore u demokraciji. A ovi izbori sada postaju izbori o ili za demokraciju. Andrej Plenković kaže da je lažna teza da je HDZ uništio ili okupirao institucije. Na čemu vi temeljite tu tezu? Pa na tome kako nam institucije funkcioniraju. Na temelju toga što se dogodilo recimo sa Središnjom agencijom za financiranje i ugovaranje kad joj je zbajbočen ravnatelj. Pa koliko treba da se nađe ravnatelj. Govorimo o tome što se događa u drugim nazovi neovisnim institucijama. Što se dogodilo primjerice sa Povjerenstvom za odlučivanje o sukobu interesa. Govorim o tome što se pokušava napraviti sa drugim regulatorima koji bi trebali paziti na to da se propisi ne krše. Šta smo imali tamo kod plina? Gdje je bio regulator? Smjenjuje se one koji upozoravaju. Čim neko digne glavu i radi svoj posao onako kako bi trebao u bilo kojoj nazovi neovisnoj instituciji, on leti ili se ne dovodi na čelo te institucije nikoga jer je bolje da one ne rade svoj posao. I ovo što se sada događa sa Turudićem, ovo je kulminacija. To je čovjek koji je sam za sebe rekao da je određen HDZ-om, to je čovjek kojim su HDZ-ovci tepali da je naš dečko. I ti njega dovodiš na čelo glavnog državnog odvjetništva i onda imaš obraza reći da nije bilo boljeg kandidata. Pa recimo Emilio Kalabrić.
Ja ga ne bih izabrao, jer mislim da u državnom odvjetništvu ima puno boljih ljudi. Ali samo zato. Međutim, on u odnosu na Turudića, pa to su magnitude. To je nebo i zemlja. Taj čovjek zna svoj posao. Taj čovjek zna svoj posao. Da, neke stvari sam mu zamjerio kada je odgovarao pred odborom. Ali prema Turudiću on ne ide u istu rečenicu. I imati obraza prema čovjeku koji je zamjenik glavne državne odvjetnice reći da je Turudić bolji od njega. Pa to je kao da si mu šamar pljusno. Vi često govorite o tome, općenito iz oporbe ide taj narativ da Hrvatskoj slijedi srpski scenarij, odnosno bude li Andrej Plenković po treći put izabran za premijera, da nam slijedi jedan taj, ajmo reći, autokratski način vladavine. Međutim, činjenica da je u Srbiji Vučićevom uspjehu jako pogoduje rascjepkanost opozicije i slabost opozicije. Imamo li istu situaciju u Hrvatskoj? Nemamo istu situaciju, zato što je situacija u Hrvatskoj, pogotovo kada govorimo o snazi s jedne strane medija, ali i snazi opozicije, bitno drugačija nego u Srbiji. Hrvatska, ali ipak, evo, vi tu pozivate na zajednički otpor. Samo da postavim pitanje. Zajednički otpor, evo, na ovom prosvjedu protiv HDZ-a i u tu zajedničku priču ide 11 stranaka koje će vjerojatno na izbore u 5 ili 6 različitih liste. A nije li to zapravo pogodovanje u izbornom uspjehu HDZ-a? Dakle, prvo da vam odgovorim na ovo zašto mislim da će se Hrvatska ipak oduprijeti Vučićevom scenariju. S jedne strane, ono što sam govorio, afera Mreža i ova afera sa Turudićem je pokazala da se u Hrvatskoj medije ne može niti kupiti, niti ucijeniti kao što je to u Srbiji. I pokazali su mnogi velik stupanj građanske hrabrosti, jer su se zamjerili i premijeru, koji je zlopamtilo, i potencijalnom, a nadam se da ćemo ga uspjeti spriječiti da to ikada postane glavnom državnom odvjetniku, koji je možda još i gore zlopamtilo od Plenkovića. To je prvo što želim reći. Što se tiče drugog, da, djelomično ste u pravu. I zato i ovu priliku koristim da najavim. Idemo u razgovore. Vrata otvaramo širom. Smatramo da je zajednički nastup, barem dijela ako se ne uspijemo dogovoriti sa većinom ovih stranaka koje su organizirale današnji skup, jedan od načina da promjenu olakšamo. Znači, ponovo zovete Možemo i druge za stol oko zajedničkog izlaza. Moramo. To je naša obveza. To je naša obveza i prema onim ljudima koji su došli na Markov trg, prema onim ljudima koji su stajali na stubama prema Markovom trgu, prema onima koji nas prate jer nisu mogli doći, prema onima koji nam šalju poruke, u krajnjoj liniji naša obveza prema Hrvatskoj. Ali vi riskirate ponovo košaricu Možemo. Jesu li tu pitanja nekakvih personalnih, kadrovskih stvari drugčije nego što su bile prije? A sad vi meni recite, da li ja u ovom trenutku imam pravo svoj ego staviti ispred onog što je potreba zemlje u kojoj živim? Ma, nema šanse. Ne mogu. Stavljaju ne mogu li ga lideri Možemo, Sandra Benčić? Neću ništa prejudicirati, ali mi vi ih zovete svi, ponovo na razgovor. Mi sve zovemo koji vide i koji znaju i koji mogu doprinijeti tome da se Hrvatska promijeni, da to napravimo. Jer je ovo prijelomni trenutak. Zašto je važno da se izađe zajedno na izbor? Zato što time šaljamo između ostalog poruku. Neću sad ulaziti i u detalje koji nisu manje bitni, ne treba ni bježati od njih izborne matematike, ali je ključno da se ljudima u Hrvatskoj pošalje jasna poruka. Postoji alternativa ovoj korumpiranoj, ali i nesposobnoj vladi. Korumpiranoj i nesposobnoj. Spomenuli ste neke stvari. Da, ja neću zanijekati. Euro je za Hrvatsku dobar. Schengen je za Hrvatsku dobar. Rafali, tome već možemo razgovarati, da li su u ovom obliku kako su nabavljeni i to idealni za Hrvatsku. Ali pustimo to. To su njegove glavne samohvale. A šta je sa doručkom, ručkom i večerom za one koji u Hrvatskoj žive ispod granice siromaštva? Jučer mi je jedna gospođa ispričala svoju priču. 250 eura mirovine. 250 eura mirovine. Kako? Ja se njoj divim. I postavljam pitanje kako ona uspije spojiti kraj s krajem. Ja nemam riječi da opišem svoje divljenje prema toj gospođi. Pa evo, Plenković će upravo reći da je vlada SDP-a digla plaće za 25 eura, dok su oni digle sa 700 na sada 1200, ajmo reći, a pritom neće spomenuti kolika je u međuvremenu bila inflacija. Pritom neće spomenuti da je od 2016. do 2024. BDP porastao za 100%, a mirovine za 40%. Neće to spomenuti. Neće spomenuti da se zadržao onaj omjer
da onaj omjer kojeg smo mi ostavili između BDP-a i mirovina, da bi umirovljenici Hrvatske daleko bolje živjeli. Idemo i neće odgovoriti na pitanje zašto tome nije tako. Zašto se umirovljenika sjetio tek sada prije izbora? To neće odgovoriti. I neće odgovoriti, a bio je državni tajnik u toj vladi Jadranke Kosor, zašto su falsificirali izvješća o deficitu, pa je ispalo da je deficit u zadnjoj godini HDZ-ovog mandata bio ohoho veći nego što su prikazali kod primopredaje. Oko 10 milijardi tadašnjih kuna ekstra je trebalo vraćati od onoga što su prikazali. To je ono što su predali, a ono što su dobili je bitno drugačije. Sređena država, sređene javne financije i gospodarski rast koji je počeo. Idemo se vratiti na ovu vašu izbornu matematiku. Može li se srušiti HDZ ako u toj jednadžbi nisu tri ili četiri najjače stranke, a to su dakle ne samo Možemo SDP nego i MOST? Da, može. Može. Bit će možda malo teže, ali i dalje može. Možete se vi vidjeti u koaliciji sa MOST-om i vidite li se? Ono što ja u ovom trenutku govorim kad me pitate za koalicije, koga? One stranke koje prihvaćaju tri stvari. Prva i osnovna, borba protiv korupcije. I da neće postati žetončići. To je prvo i osnovno. Drugo, borba za standard, životni standard hrvatskih građana. Treće, prihvaćanje da su svi ljudi koji žive u ovoj Hrvatskoj jednaki, jednako vrijedni, bez obzira na svoju, pa reći ću i boju kože, koliko god to grubo i politički nekorektno zvučalo, ali da, to moraš isto u 2024. reći, naciju, religiju, seksualno opredjeljenje, spol. Diskvalificira li to MOST? Ne ako oni to prihvate. Mm-hmm. Ne ako oni to prihvate i ne ako oni žele raditi na sve ove tri stvari. Da osiguramo borbu protiv korupcije, da osiguramo podizanje standarda hrvatskih građana i da osiguramo jednakopravnost svim onima koji žive u ovoj zemlji. Namjeravate li i s njima i sa tom, ajmo reći, uvjetno desno od centra stranačkom scenom razgovarati oko izbora, izlaska na izbore ili su oni za vas potencijalni postizborni? Što se tiče predizbornih koalicija, ne. To su i oni jasno rekli i ne treba na to trošiti vrijeme. Ako govorimo o predizbornim koalicijama, one pripadaju krugu ljevice i centra. Što se tiče postizbornih koalicija, razgovarat ću sa svakime ko prihvaća ove tri stvari koje sam nabrojao. Razgovarati. Ali razgovarati ne znači nužno i dogovoriti se, pa ćemo se vratiti na ono što ste u krajnjoj liniji sami prije rekli. Ajmo prvo skočiti, pa ćemo onda u tom dijelu govoriti. Hop, već smo otišli u razgovore koji slijede nakon što se održe parlamentarni izbori. Ali nemate baš vremena za te razgovore. Pa, pogotovo ako zazivate izbore odmah. Govorim vam o postizbornim. Mm-hmm. A što se tiče razgovora, mi ipak kao stranka imamo nekakvu institucionalnu memoriju. Pa znamo da su drugi malo spremniji dogovoriti se kada malo i počne goriti pod nogama. Dobro, kad će uslijediti razgovori po vašem planu? To mora uslijediti odmah, nema tu odgađanja. To mora uslijediti odmah. A mislim, u krajnjoj liniji vrlo otvoren sam i pred vama i vrlo otvoreno govorim što mislim da bi trebalo napraviti. Pitali ste me da li se bojim još jedne košarice. Nemam prava bojati se. U ovom trenutku nemam prava bojati se nikoga. Nemam prava bojati se hodati hrvatskim gradovima bez obzira što nam napadaju drugove. Nemam prava bojati se pozivati na prosvjed bez obzira što je jedan naš kolega proveo petak zaštićen od strane policije jer su mu prijetili smrću upravo zato što je pozvao ljude na prosvjed. Kome? Nemam jednom kolegi, načelniku općine Petrijanec, Željku Posavcu. Mm-hmm. Dobio je prijetnje jer je pozvao na prosvjed. Nemam prava bojati se. Nemam prava bojati se nekog reza, ožiljka na svom egu. Nemam prava bojati se napraviti pravu stvar. Jer je sada trenutak u kome kalkuliranja više ne bi smjelo biti. Matematički po vama što donosi zajednički izlazak, a što kada liste idu odvojeno? Da ne ulazim u detalje, podsjetit ću na 2007. godinu i usporediti se sa 2011. Četiri stranke koje su 2011. dobile preko 80 mandata, 2007. dobile su desetak manje. Ali 3,5% poena više. Dakle, u sustavu kakav imamo, mi se njemu moramo prilagoditi dok ga ne promijenimo. Ako je izborni sustav ovakav, ne možemo se mi praviti da je drugačiji. Ne možemo izbore voditi po pravilima za Ameriku ili Njemačku. Ne živimo ni u Americi, niti u Njemačkoj.
Hrvatska je naš dom, u Hrvatskoj se natječemo na izborima po pravilima koja ovdje vrijede. I onda ta pravila trebamo iskoristiti na najbolji mogući način u naš prilog. Poznajemo ih, znamo da ih naša konkurencija, protivnici, ako hoćete, iz HDZ-a itekako dobro znaju. U krajnjoj liniji ove izborne jedinice krojili su točno onako kako njima odgovara. E pa idemo u tome polučiti najbolji rezultat. Odgovornost na svakome od nas, na svakoj političkoj stranci ponaosob će biti za odluke koje donese. Bilo one pozitivne ili negativne. I nemojte misliti da nekoga osuđujem. Ne, ja samo pozivam. Vidjet ćemo dakle kako će proći ovaj put taj poziv prema drugim strankama. Prije svega tu se jasno odnosi na Možemo. Idemo samo još kratko prokomentirati prije prelaska na jednu našu drugu temu. Ovaj poziv DP-a prema Mostu da idu zajedno u koaliciju. Bili po vama bilo pozitivno da se stvori takav neka blok na desnici? Ja nisam analitičar. Ja nisam politički analitičar, niti se namjeravam stavljati u tu ulogu. I upravo zato je nekorektno komentirati koalicijske odnose drugih stranaka. To je pitanje koje trebate postaviti Mostu i DP-u. Znam da se oni redovito odazivaju i znam da ćete imati prilike, možda ne vi osobno, ali sigurno vaše kolege, i od mene ne bi bilo fair da im popujem što da napravim. Ono što me zanima jeste Andrej Plenković komentirajući ovu situaciju sa prosvjedom, rekao je kako je to proizvod Milanovićevog divljaštva. Prošli tjedan kad smo imali razgovor za točku na tjedan, predsjednik je komentirao i ovaj prosvjed koji je tad u najavi. Idemo poslušati zajedno što je rekao. Mi je bliži Domovinski pokret od HDZ-a 10 puta, na, jer još nisu napravili takve ludorije. Evo šta da vam kažem. Svi su dobri. Svi. Mislite li da oporba ima tu snagu? Da uopće su ovi izbori... Ne znam, ali to je prilika. To je jedini način da se ovo riješi. Jedini način. S obzirom da je to Plenković toliko važno i da ističete da je tako važno, hoćete li se pridružiti ovom prosvjedu 17. veljače? Ne idem na prosvjed, ne pišem Ustavnom sudu, ne žalim se Ustavnom sudu, to su te rekurentne fraze da bi predsjednik trebao iskoristiti svoju ustavnu ovlast. I Hrvatska, za suradnju, Andrej Plenković, Zoran Milanović, odnosno premijer, predsjednik. Hrvatska je dalje socijalni slučaj Europske unije. I na to smo jako ponosni, ne mislim, tako da. To me zanima. Ove stvari će leći u korito, kad tad. Ali šteta je ogromna. Šteta u povjerenje prema vlasti, koje inače nisko. Kad ljudi gledaju, dakle, da je ovakva vrsta bludnih radnja, ovo je pedofilija. Ovo graniči s političkom pedofilijom. Čuli smo dakle predsjednika. Je li vas razočaralo što nije jasnije stao uz ovaj prosvjed unatoč činjenici da ocjenjuje, kako je rekao, da je ovo trenutak nacionalne katastrofe, političke pedofilije ili što je već? Ne. Ne. Ne, razočaralo bi me da je to napravio. Zato što em smo kolege, em smo proizašli iz istog SDP-ovog jata, pa dijelimo brojne vrijednosti, ne nužno uvijek na isti način i sa istim kutom pogleda, ali osnovne da i one najvažnije, a to je poštivanje onoga što piše u našem Ustavu. U našem Ustavu vrlo jasno stoji koja je uloga predsjednika Republike. Koja je uloga predsjednika Republike. A ona nije da poziva na prosvjed kojeg organiziraju političke stranke. Nije. Bez obzira na temu prosvjeda. Bez obzira što se on možda intimno 100% slaže sa time, jer on naravno da ima pravo na svoje mišljenje. Ali on nije, kao što je recimo predsjednica Republike koja je izlegla iz HDZ-ovog jata, pa koristila tu svoju poziciju za promoviranje svoje stranke. On to ne čini. Da, on kaže da je bliži DP-u nego HDZ-u, ne spominje SDP uopće. Jesi on odmaknuo pa zato što... Molim, što je li se u potpunosti odmaknuo od SDP-a, tih stranaka i ljevice koja ga je izabrala? Ja to tako ni u jednom trenutku nisam doživio. Ja sam to doživio onako kako mislim da bi predsjednik trebao igrati svoju ulogu, a to je da se izdigne iz stranačke politike. I to Ustavu piše. A je li se izdigao? On vrlo otvoreno proziva premijera oko ove konkretne priče sa Turudićem u kojem on nema ustavnu ulogu. Kad je riječ o izboru predsjednika, odnosno glavnog državnog odvjetnika. I tu se ne slažem s vama. Dobro. I tu se ne slažem s vama zato što postoji
jedna stvar koja stoji u Ustavu gdje kaže da upravo predsjednik Republike taj koji bi se trebao brinuti o usklađenom funkcioniranju određenih odvojenih grana vlasti. A što je nego upozoravanje na problem u pravosudnoj vlasti, konkretno Turudiću, koji s njim nastaje, koji je evidentan, nego to što on čini. E sad, o jeziku i stilu, o tome bi mogli razgovarati vjerojatno danima. Evo pa ajmo razgovarati, ne danima, idemo barem koju minutu potrošiti. Je li doista predsjednik Republike taj koji je srozao ili radikalizirao taj javni diskurs? Šta vama treba da govorite da će Turudić dobiti nogu u guzicu? Zato što Turudić mora dobiti nogu u guzicu. Turudić mora dobiti nogu u guzicu. Vi imate malo dijete, ja imam malo dijete doma. Da. Je li to jezik koje ono treba čuti u nekom trenutku? Moje malo dijete će vjerojatno u 7. razredu osnovne škole učiti o jednoj najpoznatijoj nozi u guzicu koju je dobio Ban Kuen Hedervari u Hrvatskom saboru, ali manje je poznato da je nogom u guzicu dobio i Benito Mussolini u Puli. Dakle, mi u Hrvatskoj jesmo poznati po tome da tiranima dajemo nogom u guzicu i od toga ne treba bježati. A kada vi imate nekoga ko se ponaša kao Turudić ili ko se ponaša kao Plenković, onda morate to ogoliti. Ako je nogom u guzicu uvredljivo i srozavanje komunikacije, onda sam kriv. Ne, pitala sam vam za Milanovića koji je nametnuo jedan diskurs koji je... A ja ću vas nametnuo. Pa je li on Miru Bulja nazvao panjem? Je li on to napravio? Ili je to napravio neko drugi? Ne, ja nisam rekla da je on jedini koji to radi. Ne, vi ste rekli da je on srozao. Ja govorim o tome da je Andrej Plenković nazvao Miru Bulja panjem. Ja govorim o tome da je Andrej Plenković u Hrvatskom saboru fizički nasrnuo na zastupnike opozicije. Ja govorim o tome da Andrej Plenković koristi poziciju moći da bi vrijeđao, napadao, prozivao. Reći meni da sam pro-Putin. To je dno dna. To je ispod svake razine. Ajmo sad tu pitanje. Ali isto... Želite biti premijer. Je li vam kad je riječ o pogledu... Ne, ali baš je bitno. Samo on je jasno rekao zašto smatra da ste pro-Putin. Dobro. Zato što ste u Hrvatskom saboru digli ruku protiv one akcije koja je trebala, misije koja je trebala... Ne, nisam. Prvo, nisam digao ruku protiv toga. Ja sam digao ruku za misiju. Ali Plenković laže. Nekoliko nas političkih stranaka u Hrvatskom saboru predložilo je alternativni zaključak kojeg smo uskladili sa Ustavom Republike Hrvatske. Ja jesam za pomoć drugoj državi, ali pritom neću dopustiti da se u toj proceduri krši Ustav. Ja sam na njega prisegnuo. A ja do svoje riječi i svoje prisege držim. Ako sam prisegnuo na Ustav, onda ću se držati onoga što tamo piše. A tamo piše procedura kako se donose odluke o prelasku granice i za naše vojnike i za vojnike iz stranih država. Ako ta procedura nije poštovana, a nije od strane HDZ-a, onda ja o toj odluci koja je predložena neću niti glasati i nisam glasao. Ali istovremeno predložili smo onu usklađenu sa Ustavom. I ko je bio protiv nje? Plenkovićevi HDZ-ovci. Ali to prešućuju. To je očito narativ koji će sad ići od HDZ-a, a to je da ste vi zajedno sa Milanovićem, da vam on diktira taj, kako oni kažu, proruski tempo. Kad je riječ o politici Europske unije prema Ukrajini i prema Rusiji, jeste li bliži Plenkoviću ili Milanoviću? Kada je riječ o politici Europske unije prema Ukrajini i prema Rusiji, mislim da je ta politika zakašnjala, loša i neodgovorna. Prije točno 2 godine na jednom sastanku kojeg smo imali gdje su sjedili i Olaf Scholz i Pedro Sanchez i drugi, ukazao sam na jedan veliki dvolični problem, da mi govorimo o sankcijama protiv Rusije, a da istovremeno robna razmjena sa Rusijom povećana. Ovako su podgledali. Jer sam im ukazao na njihovu dvoličnost. Govore o nekakvim sankcijama, a u praksi se to ne provodi. Ako hoćemo napraviti pravu stvar, onda moramo biti daleko oštriji i daleko žešći i u pomoći Ukrajini i u osiguravanju Ukrajini da pobjedi. Jer u protivnom, mi koji sjedimo u udaljenim foteljama, samo gledamo, pa čak pomalo perverzno, kako ukrajinski vojnici ginu, a da im nisu osigurana sredstva da se brane. E pa o tome govorim. Odgovorili ste mi na pitanje, bliži ste Plenkoviću nego Milanoviću. Milanović zaziva mir. Pa ja zazivam mir. Ne, svako ste normalan... sada rekli da morate da se treba pomoći Ukrajini da pobjedi. Ne, ja vam govorim.
ako je politika koju smo kao Europska unija odabrali da pomažemo Ukrajini, onda ta pomoć treba biti stvarna, a ne ovako falša, fingirana, koja samo ljude tjera u smrt. Znači, ili pomažimo, ili nemojmo. Nemamo na pola. To ne ide. Šta ste vi, za pomoć ili nemojmo? Ja mislim da se ovaj rat nikada neće riješiti na bojnom polju, da se ovaj rat može riješiti samo pregovorima. A bojim se da u ovom trenutku ni sa jedne ni sa druge strane za te pregovore nema volje. Pa je li ovo trenutak da se pregovara sa Putinom? Vidjeli ste što se dogodilo sa Navalnijem. Smatrate li vi kao Plenković? Pravedna strana je ukrajinska strana i ukrajinskoj strani treba pomoći. I ako i hoćemo pomoći, onda i pomognemo na pravi način, a ne ovako falše. Evo, to je moja politika. To je moja politika. Međutim, u skladu sa internim pravilima i ustavom svake od država članica koje takvu odluku donose. Je li sigurna se situacija takva da Hrvatska treba vratiti vojni rok? Ne. Zašto? Ne. Zato vi što... gledate dalje od Bregane? Ne. Zato što mi kad o tome govorimo trebamo se sjetiti zašto je vojni rok ukinut. Vojni rok je ukinut zbog toga što preko 70% onih koji su bili obvezni služiti vojni rok nije htjelo u vojsku. Htjelo je civilno služiti. Nakon toga smo uveli dobrovoljni vojni rok. E pa ono što mi trebamo napraviti je prije svega osigurati da taj dobrovoljni vojni rok onima koji se za njega odlučuju bude funkcionalan, da uvjeti u kojima se provodi budu odgovarajući, da dobiju obuku kakvu treba, da dobiju kompenzaciju kakvu treba, da im se nakon toga otvori mogućnost za karijeru u vojsci, a da ta vojska pritom bude opremljena. Mi danas pričamo o nekakvom vojnom roku, sada su napokon se zbrojili pa došli do brojke od 3 mjeseca. Ok, kako se ratovi danas vode? Kako se ratovi danas vode? Vode se sa tehnologijama koje vi ne možete svladati u 3 mjeseca. Koliko su naši mehaničari i piloti na obuci za preuzimanje Rafala? Zar iko misli da je oružani sustav koji uključuje sofisticirane dronove ili opremu za obaranje takvih istih sofisticiranih dronova, nešto što ti možeš naučiti kao igranje video igrice? Ne. Dobro, dakle, što je alternativa tome, alternativa s obzirom da imamo tome, definitivno globalnu krizu? Alternativa tome je osiguranje adekvatnih uvjeta za one koji se dobrovoljno odlučuju za služenje vojnog roka, osiguranje adekvatnih uvjeta za obranu Hrvatske od potencijalnih ugroza, prije toga detektiranje koje su te potencijalne ugroze. Prije 2 godine je u Zagrebu pao dron. Težak ko autobus. Da li mi znamo koga je ispalio? Ne, ne znamo. Ne znamo. E pa, zašto ne znamo? Da li smo mi nešto promijenili u sustavu Hrvatske protuzračne obrane, da ako nam autobus leti nebom, danas taj autobus možemo skinuti možda izvan naseljenog mjesta, a ne da padne usred gusto naseljene zone par metara od studentskog doma srećom na parkiralište? Nismo. Nismo. E pa to su odgovori što trebamo učiniti. Biste li vi povećali onda izdvajanja za vojsku? Pametna izdvajanja, da. Moraju se za našu obranu povećati, što hrvatski proračun trpi, a i što su naši saveznici upozoravali, pa i primjerice kod donošenja odluka oko hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Da nam možda ovo baš i nije bila najpametnija odluka da uložimo u tako skupu tehnologiju koju onda neće pratiti primjerice oni sustavi koji su tome prilagođeni. Dakle, mi kupujemo avione koji mogu nositi najnaprednije rakete, koji su tako skupi upravo zato što su napravljeni da u njih budu integrirani neki drugi oružani sustavi, a koliko mi je poznato iz onoga što smijem znati, jer za razliku od drugih zemalja mi dalje ne želimo objaviti ugovor, ti sustavi nisu u toj mjeri naručeni. Tako da ćemo mi dobiti praktički Hamera za odlazak na tržnicu. Kad već govorimo o tome izdvajanju za obnovu, vi ste čuli najave Trumpa koji se ponovo kandidira za predsjednika, koji kaže da čak ne bi branio one zemlje NATO-a koje ne izdvoje
više od 2%. Sigurno se situacija odnosi u svijetu očigledno su takvi da mi moramo jačati neko pitanje sigurnosti. Što mislite, hoće li to biti ključna tema i na predstojećim europskim izborima? Ne mislim da će to biti. Vidjeli ste dakle ključna pitanje toga da desnica nameće pitanje i ilegalnih imigranata i potrebe da se jače brani. Pitanje migracija hoće, ali ja mislim ne na način, barem ne u Hrvatskoj, jer nije za europske izbore situacija u svakoj zemlji ista. Ali u Hrvatskoj je pitanje migracija jedno doista ozbiljno pitanje koje se ne rješava. To je pitanje nedostatka integracijske politike. To je pitanje nedostatka i politike osvješćivanja naših ljudi da moraju prihvatiti činjenicu da Hrvatska danas postaje zemlja u kojoj se useljava, a ne više samo zemlja iz koje se iseljava. To postaje naša obveza prema onima koji dolaze da im pomognemo. Jedan čovjek koji je početkom 80-ih došao u Hrvatsku iz arapskih zemalja i ispričao mi je kako imao organizirano učenje hrvatskog jezika na Filozofskom fakultetu. Dakle, prije 40 godina smo mi imali organizirane te stvari. Danas, evo, prije tjedan ili dva su se sjetili nakon što je u Hrvatsku došlo 100,000 ljudi kojim naš jezik i naša kultura nisu poznati. Dakle, one zemlje koje su pomogle migrantima da se integriraju u društvo su zemlje koje su uspješne. Kao što je Danska ili Sjedinjene Države. To su uspješne zemlje. Sve su one izgrađene na ljudima koji su od negdje došli. A u krajnjoj liniji, da se ne lažemo, i naš narod je na ovo područje došao. Neko je tu prije stoljeća sedmog živio. Da. I mi smo kao migranti, a rekao mi je jedan Splićanin, i Sveti Duje je bio Sirijac. I Sveti Duje bio Sirijac. Dobro, ono što me zanima, po hodogramu barem, ne bude li ovih ranih izbora redovnih, ali ajmo reći nešto prijevremenih parlamentarnih, prvi su nam evropski izbori, pripremali se SDP za njih, s kakvim rezultatom računati? Dakle, mi imamo otvoren kandidacijski postupak, on završava 15. ožujka, pa bi bilo malo neozbiljno od mene da vam prejudiciram listu, ali postavit ću pitanje. Ima li jedan zastupnik iz drugih stranaka koji je napravio više nego recimo Biljana, Tonino, Fred, Romana u ovih gotovo 5 godina što su u Europskom parlamentu? Kolegica Jerković nešto manje jer je ona zbog Brexita ušla godinu i pol nakon drugih. Ima li? Nema. Dakle, ja temeljim vjeru u uspjeh SDP-a na europskim izborima na temelju onoga što su naše kolegice i kolege napravili. Dakle, pitam za europske izbore zato što očekujemo obranu rezultata. Obranu rezultata. Da, obranu rezultata. I mislim da imam puno pravo to očekivati na temelju onog što su moji drugarice i drugovi napravili u Europskom parlamentu. To bi značilo da se u HDZ-u ponavlja crni labod. Ma boli me briga što se kod njih ponavlja. Mislite li da će Plenković na izbore onda na te proljetne, prije europskih izbora ili na jesen? Ja to doista ne znam. Ili moguće da su ove sada događanja koje imamo, ne samo ovaj oporbeni prosvjed oko Turudića, nego prije svega mislim na najave štrajkova od strane liječničkog sindikata, prosvjetnih sindikata, možda odgodile te izbore za jesen? Odluka o tome, o samom datumu izbora je na predsjedniku Republike. Međutim, odluka o tome kada će se Hrvatski sabor raspustiti je na većini u Hrvatskom saboru. A stvarno, u rukama Andreja Plenkovića. Ja odgovor na to pitanje ne znam. On je isključivo i jedino u njegovoj glavi i bilo bi fair prema građanima ove zemlje da kaže kada će biti izbori. Bilo bi fair. Ali on to ne čini. Zašto? Pa zato što je očito, kao što je Turudić, patološki spriječen govoriti istinu, tako i Plenković patološki spriječen igrati pošteno. Ali ispričavam se. Mi znamo kakav je HDZ, mi smo na to spremni. Raspustili se sabor sljedećeg tjedna ili izgora ovaj do kraja mandata, mi smo za izbore spremni. A bilo bi pošteno prema ljudima u ovoj zemlji da kažu kada će biti izbori, jer se od 2000. do danas nitko na ovaj način nije niti poigravao, niti kalkulirao, niti taj termin izbora koristio u svoju korist kao što to danas radi HDZ. Što pokazuje samo jedno, da ih je strah. Da strepe od onoga što će se dogoditi.
I to je dobro. Ha, ne znam ima li baš razloga za strepit, sve ankete pokazuju da su oni na primjer na 25, vi na oko 15, možemo Most ispod 10 ili oko 10, ponovo se vraćamo na tu priču. Da razloga za strah nema ako nema ujedinjene opozicije. Da razloga za strah nema, mi bi izbore imali vjerojatno već na jesen, a nemamo ih. Da razloga za strah nema, raspisao bi izbore sutra. Nek to napravi, nek pokaže. U protivnom, slobodno, zvaću ga kukavicom. Hvala vam na gostovanju u Točki na tjedan. Hvala vama na pozivu. I am very glad and honored to welcome in our studio today two women journalists from Ukraine, Tatiana and Natalia. Thank you very much for taking the time to talk to our show. Thank you. Thank you for inviting us. Can we start with you, Natalia? Tell us a little bit about yourself. What type of outlet are you working for? And how did you decide to stay in Ukraine when the war started? Well, before the war started, I used to work in a Ukrainian national news agency, Glavkom. And my main topics were politics, social, some social things, sometimes economy and medicine. But when the war started, I realized that the only topic which is really important now and maybe really the only one interesting for our readers, for our auditory, is a war. Mm-hmm. So I was forced by circumstances just to become a war reporter. Yeah. And Tatiana, where do you work now? In newspaper Putilski Vidomosti. Mm-hmm. It's a local newspaper. Mm-hmm. And where is it in Ukraine? On? In near the border uh-huh. with Russian Federation, mm-hmm. 20 kilometers from the border, mm-hmm. In city Putil. Mm-hmm. And did you feel an obligation to stay in Ukraine, being a woman and being a journalist? It's like a double jeopardy for you to be in Ukraine. Yeah, now it's rather dangerous to be a journalist near the Russia, especially, and in every part of Ukraine, it's very difficult but important job. Mm-hmm. And you never regret you stayed in Ukraine. You no. never doubted for maybe one year. Sometimes, but when it's it was. Hardest day, maybe sometime. Mm-hmm. And what was the hardest moment for you to have to report about? Indeed, it was the hardest moment 2 years ago when was started the full Russian invasion. It was the worst news in my life. And after that, it was also news about the first missile attack on our city. Mm-hmm. Then I speak with people and so I have an interview with the mother of our military mm-hmm. man who injured from the Bakhmut front line. Mm-hmm. He been survived of volunteers, mm-hmm. but he lost his leg. Oh. Now he has iron leg. Mm-hmm. Write about this war and about his story. He just clawed his arms mm-hmm. from front line to save his life. Mm-hmm. So a lot of very hard stories. Hard story, and I printed the story in my newspaper, mm-hmm. So his mother was cried, mm-hmm. But our work after stories mm-hmm. Like that, I
think our work is very neat and important. Not only Ukrainian people, for all the world. Mm-hmm. And Natalia, you managed to survive a missile strike on Lavov, but some of your colleagues unfortunately did not. What happened there? You mean that strike which happened last summer? Mm-hmm. Yeah, that was really a very tough story because my family and I moved to Lviv because Lviv is much more calmer than even Kyiv. From Kyiv. From mm-hmm. Kyiv, yeah. And that day, that night, that happened at night when we heard the alarm, we went to the bathroom because you know that's the rule of two walls, mm-hmm. Which may for sure save you, but that's not true. Our building was attacked by three rockets. The first one flew up of our building and it broke the window in our room. Then I started to pray and I felt that that's really a time to go to the shelter. I told my husband and my son, so let's move there. We were in pajamas, we put on some trousers, some shorts. And How old was your son? That time he was 8, now he's 9. So I took only my bag, small bag, women's bag with me, and we went to the shelter. And in a minute, that was a minute, we heard the sound of explosion, very loud sound of explosion, and we realized that our flat, well, the whole floor where our flat was situated is destroyed, and the floor which was under our floor is destroyed totally as well. At that building used to live one regional journalist, that is true, mm-hmm. and unfortunately she died. Yeah, it's a horrible story. How was it for you after that experience to make a decision to still stay in Ukraine? You know, now I can say that the decision whether to stay in Ukraine or to evacuate, both these decisions are hard and there is no right variant, there is no correct choice. Because when you leave from Ukraine, you feel guilty because you left your country, which is in the war, mm-hmm. firstly, and secondly, you left your husband. So, in fact, you feel that you are guilty that you broke your family. But if you stay in Ukraine and just you are with your country in such tough time and you are together with your family, you feel guilty of, as well, because you feel that you did nothing to save your child. So there is a choice with no right, no correct variant. No correct choice in that way. Tatiana, right next to the Russian border, you try to do your job every day and to report the news, but you're not only trying to report the news, you're fighting with a lot of misinformation and disinformation from the Russian side. How does it look like on a daily basis? We often see news from Russia and fakes, but we constantly just say it in Ukraine, it's not a problem. We try to constantly fight against this misinformation. Mm-hmm. So we must bring people some true facts, mm-hmm. and it's most thing to work in our say it in Ukrainian, don't worry. Найважливіше зараз в Україні це доносити людям правду. The most important now is to give people the truth. Important. The most important for us, bring to people a truth, the truth. Yeah, that is a new part of your, I mean, an old part of your job, but very, very much more difficult in this time. Natalia, you said that you were covering a little bit of politics and social themes earlier on. How hard was it for reporters in Ukraine generally to transform to war reporters?
Well, indeed, I'm not a war reporter in the classical meaning of that. I'm trying to tell stories, and you know, that's the hardest thing, because when you hear day by day, you hear how many people were injured, how many people died. Well, you get used to it, and just that's just numbers mm-hmm. for you. But when you try to understand who died, and you realize that were babies burning in fire, that were someone's daughter, someone's mother, someone's brother or son, and you, while writing each history, you like live the life of these heroes, of their mothers mm-hmm. and their brothers and their sisters. And it's the most hard thing, because you realize that such stories happen daily, many times a day, unfortunately, and it's really very painful. Mm-hmm. And Tatiana, we were also talking about before, is everything about the war right now in Ukraine? Are there any new... Not at all. Not at all. We write a lot of about just people, local mm-hmm. people, about volunteers, mm-hmm. about culture, because we want to give to people not only bad information, mm-hmm. not only bad news. Mm-hmm. We want to people be some hope. To have some feeling of normality in their lives right now. But we near the border, we also, my little daughter in the first class now. Mm-hmm. And really it's very hard to study now. So we have life like that. She go to school, but if some alarm, she must... run to the shelter mm-hmm. fast, very fast. Mm-hmm. So it's all our life mm-hmm. too. It's just a different life right now. And are you afraid it's going to last for a long, long time? Yeah, of course. Yeah. So it was shelling, it was missile attacks, it was drones, it was group of Russian soldiers who get mm-hmm. to our territory murdered our civilian people mm-hmm. who just, for example, who just drive in their cars. In the car with milk. Mm-hmm. Okay, like a milk truck. Yeah. Delivering milk. Yes. And they were killed. Yes, it was men and women. Mm-hmm. Just a lot of these just stories. Just near our city, mm-hmm. this village near the border. Mm-hmm. So, Natalia, somehow it depends on you, the Ukrainian journalists who are there to tell the whole truth, at least in my opinion. You best know the context of what's going on there. But still, there's a lot of international press trying to do a good job, at least we can say so. How would you describe their work? Does it reflect in reality of what your country is going through? You know, the matter is those people who hadn't experience of feeling the war or feeling this atmosphere, mm-hmm. They can't understand it at the whole. Mm-hmm. Of course, they are trying. Of course, they give some facts, and we are really grateful for them because they keep talking about that. I wish them not to feel it mm-hmm. in their way. Life, mm-hmm. yes, in a bad way. The matter is, yeah, that they do what they can, and we are really grateful for their job. Of course, we would be thankful if they will keep going on that, mm-hmm. because that's the main now. You know, our war unfortunately lasts almost for 2 years, and we know that it will last in the future as well. We don't know when it will end, and that's really important. I would say vitally important for Ukraine, just to
keep this topic alive, to keep this topic interesting for the foreign media, for whole the world, because women's mental system is quite flexible. We get used to everything. We get used to watching such cruel, such bloody pictures from day to day, and we understand that the interest is going down and down to this topic. So we are really grateful for every international journalist that he keeps on speaking about that. That is the most important for us now. Thank you, my dear ladies. Thank you for taking the time to talk to us today, and thank you for your courage in everything you do each day in your country. Thank you. Thank you.